Poštovani gledalci, moje ime je Božidar Gutić, a vi gledate još jedno izdanje emisije Posle ručka. Tema naše današnje emisije je kako je nas sve prevare vrebaju. Od kad je sveta i veka uvijek je bilo prevaranata i prevarenih. A šta nas sve vreba i na koji način da se zaštitimo i da li možemo uopšte da se zaštitimo, pričamo sa našim današnjim gostima, doktorkom Gordanom Mišev, stručnjakom za bezbednost, gospodinom Žarkom Popovićem, bivšim načelnikom, pardon, šefom odseka za krvne delikte. Naravno, i tu je gospodin Peđa, advokat koji je branio i prevarene i prevarante, pa ćemo sa oba ugla čuti kako to izgleda. Ali da krenemo od gospođe Mišev. Prevaranti nude nemoguće, bogatstvo preko noći, izlečenje od neizlečivih bolesti, rešenje svih problema, od ljubavnih do poslovnih. Kako se zaštititi? Kada u ovom momentu haraju i one internet prevare, visokotehnološki kriminal i sve ostalo. Ja prvo moram malo da se osvrnem na našu istoriju. Mislim, prevare se svuda dešavaju, svuda u svetu, ali ja uvijek volim da kažem kako smo mi jako dugo živjeli onako po Turcima, pa onda one 90-te, pa mi smo tako uvijek nalazili načine da prevarimo i sistem i državu, da ne damo dažbine, da ne platimo porez, da ne platimo struju, da prošvercemo. Nažalost, to je dosta kod nas ukorenjeno, a kao jedan verski narod na prostoru Balkana zaista smo i onako prilično lakoverni. Sećate se da su postojale i priče da svojevremeno Milošević sluša neku proročnicu, da ljudi u to vrlo lako veruju. Pre svega skidanje tih mađija, čarolija, šta li već, ja se to zaista ne razumem. Međutim, posljednjih godina kako su otvorene granice zadnjih 30 godina, kako je tržište i kako je kapital postao glavni i osnovni, čini mi se, smisao života, pogotovo mladih, te prevare i ti novci na brzinu su postali zaista uobičajeni. Za vreme korone je primetan zaista visok porast internet prevara, znači pogotovo kad su bile i ove dostave i kupovina preko interneta jer su bile zatvorene radnje i procenjuje se da je negde samo u Evropi negde oko 127.000 prevareno. Različitim znači tim malverzacijama od kriptovaluta, od kupujem, prodajem i tako drugih aplikacija. Ali ono što je recimo za ove naše gledalce interesantno jeste izveštaj Europola koji kaže da u onom trenutku kad su kriminalci počeli da koriste internet i da peru pare, da su čak i oni bili na meti prevara. Znači, niko nije zaštićen, drugim rečima. Gospodine Saviću, vi ste branili i prevarene i prevarente. Šta je teže? Verovatno je teže braniti prevarene, ali događalo se da prevaranti budu toliko sposobni, toliko uverljivi i toliko da se sažališ pa da pomisliš kad lažu da je istina i ono što pričaju, iako znaš i dokazi pokazuju suprotno. Vrlo su to specifične situacije. Evo sad sam pred ulazak u ovu emisiju dobio jednu poruku na mail gdje je čovjek kojeg sam prvo branio od prevara i ubedio me da je nevin i odbranio ga i verujući da je upravo carina kriva što su neki papagaji skupoceni koje je on uvozio crkli na carini, a izgleda da papagaji nisu ni došli do carine. E onda kada je prevario mog prijatelja da će mu uvesti stado romanovskih ovaca vredno 30–40 hiljada evra, pa ga je onda ubeđivao da tu imaju neki problemi, da su ovce u izolaciji, da to još košta, da treba još platiti, da uprava za veterinu postavlja neke nenormalne uslove, ali njegova supruga, ona je išla u školu s jednim bitnim političarem iz Srbije i ona će to sve rečiti. Ja onda u jednom trenutku naletim na ljude iz uprave za veterinu i pitam ih, ljudi bre, pocrkat će te ovce na carini. Kaže, kakve ovce? Kad im kažem ime, oni kažu, pa taj svetski prevarant, kaže, da ga se dokopamo i babo 10-ak slučaja. I sada je on, ja sam podneo krivičnu prijavu, drugi kolega je nastavio da radi posao, podneo sam i parničnu tužbu i stiglo je da plati naknadu štete zbog te prevare čoveku koju je prevario, a on meni šalje mail, evo, veruj mi, toliko sam se trudio oko tih ovaca, obilazio ih, toliko sam troškova imao. Ajde da platim ja nekih to što je osnovni dug, pa da me pustite, moja žena ima bolesne roditelje i ona je bolesna i ja sam bolestan, moramo da uđemo u zemlju, a mene nas gone krivično. Ajde, spusti tu cenu, ali naravno, mail je U mailu je naznaka Google-a da postoji mogućnost da je pecanje. Znači, izmislio je mail adresu i da ne vidimo odakle šalje. Čovek je genijalac kad je trebalo ubediti sve da je... I smisliti prevaru. Ali pazite, i mi se, kad su u pitanju prevare, nimalo ne razlikujemo od sveta. Ne zaostajemo za svetom, nego smo i maštovitiji od sveta. U korak sa svetom idemo. Ma, nadmašili smo ih, evo, jer ja pratim prevare već mnogo godina. Prvo sam se zainteresovao kao student pravnog fakulteta, jer je profesor Živojin Aleksić, profesor kriminalistike, bio toliko živopisan predavač. Ja sam kod njega otišao da bi pisao kriminalističke romane i scenarije za razne dokumentarne filmove, igrane, TV drame, da bi pomagao prijateljima. A kasnije, kad sam bio pomoćnik ministra i kad sam postao advokat, shvatio sam, imao sam kontakt, na primjer, i sa, počelo je da se u to vreme formira i ovo svetsko udruženje licenciranih, verifikovanih istraživača prevara, koje ima značajnu ulogu u svetu i koje ima godišnje izveštaje, i kod nas postoji to udruženje sertifikovanih istraživača prevara. Ja sam njihove podatke pripremio i način kako se vrše prevare, koji su prototipi ljudi koji vrše prevare, koliko treba da se otkriju metode. U principu, sada smo imali jednu onu izuzetno veliko hapšenje i akciju u Poreskoj upravi, gde je klasična prevara 7 najmanje zaposlenih koji su otpisivali porez kineskim firmama koje nisu imale ništa osim osnivačkog uloga u Srbiji, a onda je tu ogromne svote su otišle na povraćaj PDV-a. Napravili su koristeći kompjuterskih programa virtuelni svet i roba. Ko je to zakazao, gospodine Saviću? Ko je to zakazao? Unutrašnja kontrola? I tu je unutrašnja kontrola napravila dobar posao, jer je otkrila, jer takve prevare u institucijama vlasti, pa znam, ali bez već rada kad naprave štetu kontrole i bez dojava unutra, nikad ne bi obična policija otkrila. Kako vi da saznate da je on tamo? Zato su ovi bili samouvereni u poreskim upravama. To su najiskušniji, najsposobniji službenici sa najboljim rezultatima rada, ljudi koji su... Pa ne, imaju baš dobar rezultat, mislim, kad su napravili takvu prevaru. Ljudi od poverenja, dika i ugled poreske uprave, najbolji poznavaoci prava, najbolji poznavaoci postupka poreskog, sve naj... Ali dobri poznavaoci i prevara. Ali to su iskoristili tu svoju sposobnost, autoritet i mesto da naprave to što su napravili. Doduše, to treba da dokažu sada istražni organi, tužilaštvo da procesuira i da se to sve dokaže. Ostajemo s te strane malo rezerve, ali u principu, ja ću vam da završim reći, profesor Živojin Aleksić je nama svašta govorio, jer je bio ekspert Ujedinjenih nacija na časovima kursa kriminalistike. I kaže profesor Aleksić, ako je čovjek od veće vlasti i autoriteta, onda je to još veća prevara, veći obim prevare i posljedice prevare su ogromne. A pitamo, zašto radi kad je već na takvom položaju? Kaže, pa pohlepanjem, obično je takav u godinama ovako... Znači, glavni motiv za prevarante je pohlepa. Ne samo pohlepa. On kaže u ovim godinama, pa ima i porodičnih problema, pa ima i seksualnih, pa ima, možda voli da se kocka, voli da pije, i sve će da reši za prevarama, je li tako? Sve to skupiš, on je idealan da organizuje prevaru, a ima već dovoljno životnog iskustva i dovoljno je sposoban da napravi veliku prevaru. I ja mi pitamo šta se onda dogodi, kaže, a on kaže, pa obično umru, kaže, i ne stignu da ih uhvate, kaže, jer suviše koriste neke, kaže, stimulanse, kaže, ili... To su ovi sa seksualnim problemima. To su ti. Da. I mi smo se kao studenti tada smejali, međutim, sve to i danas je aktuelno. Je li postojalo u vaše vreme, dok ste bili student Viagre i... Nije. Ali nešto je postojalo, uvek je to postojalo, od kad je sveta i veka i prevara i tih stimulacija. Kako se zovu, to je pitanje. Jasno. Gospodine Popoviću, večita je borba i utakmice policije i prevaranata i varalica, od ulice do visoko pozicioniranih društvenih ličnosti. Kako se policija bori sa tim i izlazi na kraj? Da vam kažem, policija je... Da li ovdje, recimo, u ovom slučaju ove poreske prevare, da li je možda to inicirala i policija, da je stiglo do nje neka dojava, ili je to bila stvar unutrašnje kontrole? Dobro, to je sasvim svejedno, ali ta unutrašnja kontrola je dozvolila da oni naprave ozbiljan deficit u budžetu. Jedna država ozbiljna mora imati dobru kontrolu nad finansijskim tokovima i kretanjem novca. I da svako to kretanje novca bude pokriveno adekvatnim, što bi mi rekli, papirima. I onda vi možete pratiti odakle novac ide, od koga novac ide, da li je plaćen porez, ko je vlasnik novca itd. Da li je novac ide u neku investiciju, da li ide na, što bi ja rekao, u perionicu itd. Znači, to je vrlo jedan složen sistem preventivnog delovanja da ne bi došlo do određenih zloupotreba ili, kako mi kolokvijalno u ovoj emisiji govorimo, o prevarama. Ovo što je Peđa pričao, da eto tako neki ljudi zbog načina svog života odluče se da se bave prevarama, to je tačno. Padne u neku finansijsku krizu, kocka, droga, švalerke koje su vrlo zahtevne itd. Međutim, ima i onih prevaranata koji su se od rane mladosti odlučili da žive takvim načinom jednostavno života. I on je kompletan svoj intelekt usmerio u tom pravcu. Uvijek pronalazi moduse kako da izvrši neku prevaru i da stekne određenu protivpravnu imovinsku korist. E sad, kod nas, to Peđa bolje zna, u krivičnom zakonodavstvu, ako oštećeni poznaje izvršioca, onda tu policija ne meša se u tu priču, nego oštećeni direktno ide u tužilaštvo i podnosi, zato što se poznaju. E kad je NN u pitanju prevarant, onda policija preuzima rad prvo na utvrđivanju identiteta prevaranta, pa kad utvrdi identitet, preduzima određene operativne, taktičke mere i radnje u cilju njegovog pronalaska i dokazivanja krivičnog dela zajedno sa državnim tužilaštvom. I obično to su takozvani profesionalni prevaranti. A ovo su, što je Peđa pričao i slažem se apsolutno sa njim, to su ti situacioni prevaranti. Ljudi nikad možda nisu bili u prilici da varaju, da prave takve probleme, ali znate, povuče ga tako neki porok, ostane bez novca i onda služi se raznim marifetlucima, posebno ako je nalazi se na nekoj društvenoj poziciji gdje su mu mogućnosti jako velike da može izvršiti. I obično varaju svoje dobre prijatelje, poznanike, poslovne partnere i rodbinu. To je praksa pokazala. Doktorko Mišev, mnogih ljudi postoji dilema da li je žrtva lakoverna ili pohlepna, ili jedno i drugo. Pa žrtva je lakoverna, verovatno, ali ne mora da znači. To su ljudi koji su ozbiljni manipulanti i koji imaju znanje, znate. Vi da biste sada u e-upravi napravili neku malverzaciju, vama treba jedan ozbiljan IT stručnjak, kao što znate, oni su imali kompletne sisteme i kako, nažalost, u želji da mi pokrenemo što veći broj kompanija, dozvolili smo da se na APR-u zaista formiraju preduzeća koje imaju mali kapital, osnovni kapital i mogu da već krenu neko poslovanje. To je ono stimulacija za male i srednje preduzeća i, nažalost, je to dovelo upravo do toga. Ne samo ovdje, vi imate i one offshore kompanije još 90-ih na Kipru i drugim zemljama, tako da to ništa nije novo. Ono što je možda iznenadilo kad je u pitanju ova poreska prevara jeste što ljudi ne shvatio da sada preko e-uprave, kada se prate tokovi novca, tačno se zna ako je na tržište izbačeno, sad ću da kažem onako hipotetički, ne znam, 3 milijarde određenih proizvoda i oni koštaju, ne znam, 300 milijardi dinara, znači morate ih 300 milijardi dinara da prođu negde. Ukoliko krene, kao što je u ovom slučaju bio, neka razlika između tokova uvoza, jer zna se zašto je ko je oslobođen PDV-a, samo kad su izvoznici i uvoznici i neke određene vere, diplomatska predstavništva i tako, znači tačno određene, da kažem, kategorije ljudi i sistema. sistemska rešenja. Jeste, tako da kažem, ovdje je došlo zaista do primetne razlike u tome što se vraća PDV i onih proizvoda koji su bili oslobođeni od PDV-a. Tako da je sistem tu dobro se pokazuje i ja se nadam da se neće dešavati. Svojevremeno, kada sam ja pre nekih 6-7 godina, možda i više, proučavala državnu bezbednost, da su bile aktualni oni hakerski napadi u Ukrajini, u Gruziji, pa i u Srbiji. Upravo što je spomenuo, dragi sagovornik, američka trust kompanija je došla do zaključka da 75% prevara nisu napadi na vlade, na institucije, na vojsku, daleko od toga, nego su upravo finansijske prirode. Znači, to su malverzacije sa kreditnim karticama, to su malverzacije, pogledajte samo ove naše oglase i aplikacije, Kupujem, prodajem, Limundo, Halo oglasi, tamo njima stoji uputstvo, znate, ono uputstvo koje niko od nas ne čita, da svaka prevara da je odgovoran korisnik. Znači, poverenje korisnika. Imali ste koliko puta su se zaista žalili da su platili proizvod, da ga nisu dobili, da su dobili neki pogrešan proizvod, znači na milion. Ali sve te kompanije su sebe ogradile tako što su navele da je krajnji korisnik mora da snosi krajnju odgovornost. I to je isto veliki problem. Također, Srbija je jedna od vodećih zemalja u regionu koja je od Fejsa ili od Meta organizacije tražila podatke, znači i o ličnostima i o informaciji od javnog značaja. Mi smo vodeći. To znači da kod nas na društvenim mrežama imate mnogo prevara. Ja ću da vam navedem primjer samo jedne gospođe koja se nama obratila. Upoznala je, naravno, imate te lažnih profila milion i on je trebao da je pošalje nešto iz neke afričke zemlje. To je stiglo u Tursku, ali da bi ona to od velike vrednosti podigla, mora je da plati 800 eura. Ona nikad nije videla to i tih 800 eura, nikad nije videla to što je trebalo da stigne i to je jedna, da kažemo, tih lakovernih prevara. Ali samo sticanje poverenja, da biste nekog proverili, to traje mesecima i mesecima. Znači, to je neko ko je nju kontaktirao. Uostalom, ja ne znam, osobe koja na mail nije dobila, da eto neka baka koja bez potomaka ima neko nasljedstvo i baš će njoj da ostavi, ali pod uslovom da se uplati 500 eura, 300 eura i tako dalje. Da, čak i ovi navodno službenici neke banke iz inostranstva sa nekih egzotičnih destinacija šalju kao navodno su to činovnici te banke, pa je onda, eto, kod te banke postoji neko nasledstvo koje bi oni podelili sa vama, ali to je prosto neverovatno koliko to lepo zvuči da bi bilo istinito, pa čak i za lakoverne. Ja moram nešto sa bezbednog aspekta isto da spomenem. Za vreme korone bila je masa zapošljavanja ljudi u IT sektoru. Svako ko je imao ikako IT znanje, a pošto je bilo, jel da, nije postala sloboda kretanja u većini zemljama, u nekim azijskim zemljama su takve ljude privodili, zatvarali i terali ih da se, znači, bavili su se samo prevarama. I to je Europol zajedno sa, ja mislim, američkom nekom institucijom otkrio, ali to je bilo na stotine i stotine ljudi koji su otišli da rade u IT sektoru kao vrhunski profesionalci i bili su prinuđeni da se im oduzeti pasoši, nije postala sloboda kretanja, nisu mogli nikom da dojave. Korišćenje određenih situacija. Ono što bi rekli ljudi, nekom rat, nekom brat. Ono naš narod što kaže. Da li vi, evo sad, Goco, pošto pričate o tome, analogiju jednu samo da napravim. Za vreme Prvog svjetskog rata, naši oni, tako da kažem, crnoberzijanci ili tajkuni tog vremena, su srpskoj vojsci 60% peska stavi u džak, a 30% brašna. E sad, da li se to može nazivati prevarom ili ne znam kako je, razumete? Pa to je zločin. Zločin, da, ne to, ali to sve u nekim, recimo, redovnim uslovima to bi guto išlo kao prevara, je li tako? Eto, zezno sam krajnjeg kupca, dao sam mu toliko brašna, a mnogo više peska, a naplatio mu kao da mu je pun iznos, razumete? To su, imate, znači, situacija stvara takve ljude. Posebno kad su neke vanredne situacije, ovo koleginica Goca što priča, kad je korona bila, to su idealni uslovi za tada njihova mašta počinje beskrajno da radi. Prave lekove, ovo ubija virus na 100 km od tebe, ne znam, sad ja malo karikiram, i tako dalje, i tako dalje. A ljudi su od straha... Dobro, to oni vide kao neku svoju nadu, kao spasi. Nadu da će se spasiti je, znate, cilj svakog nekog specijalnog rata i terorističkog akta je posljedica. A posljedica je širenje panike, straha i nepoverenja. To je ono. I to prevaranti također maksimalno koriste. Da, oni su jako sposobni. Ali mislim, se slažete ljudi sa mnom. Ja ovdje imam ispitivanje u kojem su učestvovali istraživači prevara i u svetu i naši u vreme COVID-a. I evo vidite ovdje podatak, čak 75% povećanja prevara je bilo u vreme COVID-a i evo podaci su tu i to su i 90% je ispitanika tih istražitelja prevara očekivalo u 20. godine i dalje rast ako bude zatvaranja COVID-a. Znači, te zabrane su imale taj posticaj. Znači, stvore se određeni uslovi gde prevare procvetaju. Ali ovo je zanimljivo, doktorko Mišev, što ste rekli o sitnim slovima, što je napisano da praktično kupac, odnosno čovek snosi odgovornost za to što mu se nudi. Pa zar to nije ovako neko upozorenje čak i za državu? Mislim, oni unapred najavljuju prevaru. Kad su sitne prevare, sad ste me podsjetili još kad sam dete bila, bila ona čuvena neka akcija na pijacama, da su pomerali tegiće za merenje. Mislim, koliko se te prevare idu do te sitnice, znači da u stvari 800 grama, ne znam, jabuka meri kao kilogram. Znači, koliko je to kod nas usađeno. Naravno, veliki je problem što mi... Toga ima i danas. Naravno, ima i dan danas nekako. Je vrlo sumnjivo kada je na jednoj tezgi, ne znam, jabuka 100 dinara, na drugoj 180. Razlika od 80 dinara je prilično. Znači, ne pričamo ovde 8 dinara, nego 80, pa neka građani zaista razmisle kad se tako nešto radi. Nažalost, počevši od banke pa do bilo kojih aplikacija. Vi svud imate ta upozorenja, znači ja mislim da to niko ne čita. Ja sam neko puta rekla kad odem da produžim ugovor za telefon, ja kažem, ja sam možda prepisala i kuću, i decu, i auto, ja stvarno više ne znam šta sam pod to. Pa ti za telefon dobiješ 50 onih papira, ko da kola kupuješ. Jeste, to treba čitati još ako... Najviše volim onaj agreement na engleskom. Nije to što su oni obimni, nego što je to toliko sitno. Da čovjek, mislim, i sa video pojačavačima koje ima, pa ne može da lepo pročita. Imali ste prevare sa osiguranjem, isto to, kao možete dignete pare posle godinu dana, a onda kaže, možete nekim sitnim slovima pod uslovom tim i tim, pa vi izgubite pare, pa na kraju ste više dali nego što ste imali. Jako puno prevara. Recimo, dešavalo se i ove aplikacije. Evo, meni se lično desilo da mi stižu povećani računi za telefon. Ja rekao, ajde, možda parking, nešto tamo. Dok nisam počela da istražujem malo više, dovoljno je bilo da sa svog telefona, ne ostavljate broj telefona, kliknete da proverite neku aplikaciju i vama stigne u spam, jer vi ne vidite, to je neželjena pošta, stigne da ste se vi registrovali na neku aplikaciju. I isti taj spam vam stiže svake nedelje da ste vi otvorili neki video, nešto, i meni stiže preko 3000 račun. Znači, ja sam pokušala da zovem tu firmu, da zovem, neću sad da reklamiram, provider koji je bavio. Tek kada sam pretila tužbom, priznali su mi i vratili su mi sredstva. Znači, svakog uzmete, to je 300 dinara nedeljno, vi ne primetite. 300 ovdje, 300 ovdje, prođe. Kad vi promijenite posle 3 meseca, to se već podiglo na... Da. Tako da kažem, jako je teško. Kažem, ja opet koji se bavim bezbednošću, pogotovo internet bezbednošću... A zamislite ljudima koji nisu edukovani ni blizu kao vi, koliko je njima i koliko su oni na meti. A sa nama je doktorka Milena Milanović, specijalizant psihijatrije. Tako je, dobar dan. Dobar dan i veliko poštovanje za vas i hvala što ste se odazvali našem pozivu. Također, hvala na pozivu. Doktorko Milanović, da li postoji tipičan profil prevaranta? U današnjem vremenu sve manje je bilo što tipično, jer su se granice normalnosti, ako uopšte postoji nešto što je normalno. Skoro je izašla jedna knjiga, to je prevedena na naš jezik, zove se Mit o normalnom. Sve normalno je sve više mit. Tako da u kontekstu tog mita i normalnosti sve manje su granice da prepoznamo šta je normalno, a šta nije, odnosno šta je prevaranti. I sada su toliko te analitičarske grane dostupne ljudima i toliko su se ljudi zainteresovali za sfere psihijatrije, psihoterapije, psihoanalitike, pa su onda tu i mnoge definicije postale mnogim ljudima dostupne, pa se sada i sami prevaranti updateuju da što manje izgledaju kao prevaranti. Jer postoje načini da se mi prikrivamo, da izgledamo autentično, pristojno, prijatno. Tako da ja bih se uvek najviše plašila onih prijatnih ljudi što nikad ne možda pomislite za njih da je prevarant. Takvi se najviše boji, što ne znači naravno da svi prijatni ljudi su jedno prevaranti, samo molim vas da tu ne bude zabune. Ali prosto ne možemo se više osloniti ni na šta, pa čak ni na ono što nam deluje da je istinito. Kongruentno bi se reklo u struci. Da onaj naš utisak, kako nam čovek izgleda u aspektu, da nam se čini da je on i zaista tak. Više nema garancije. I ono što je jedini na neki način sudija, po nekom mom skromnom mišljenju, je vreme. Vreme je sudija nad sudijama. Jer koliko god da je neko izvešten, kad tad će pasti ako nije zaista istinski na neki način dosledan nekim ispravnostima i ispravnim nekim aršinima. Tako da neko vreme, a sad ja ne mogu dati ni jedno proizvoljno, ali malo ozbiljnije vreme, od više meseci, je minimum bilo kakvog opuštanja. Za moj ukus se nikad ne treba opustiti. Ali zapravo ti prevaranti su svakako vrlo inteligentni ljudi, slatkorečivi i na neki način i superiorni. Oni sve to koriste u cilju prevara. I onda na kraju krajeva ljudi koji su lakoverni, najprej i nasednu na tu slatkorečivost, na njihove trikove koji su izuzetno maštoviti i inteligentni. Apsolutno su prevaranti i vrlo inteligentni ljudi i postoji čitav niz okolnosti o odrastanju zašto uopšte dolazi do toga da se formira jedna takva ličnost. Pre svega ljudi koji su u odrastanju zapostavljeni od svojih roditelja moraju da nađu način da ipak privuku pažnju tim roditeljima koji sami po sebi iz nekih svojih razloga nisu dovoljno naštelovani na potrebe deteta. Pa samim tim, kada nemaš dovoljno nečega od malih nogu, od prvi dan odrastanja, ti pokušavaš silom prirode da dobiješ to što ti je primarna potreba, a naša primarna potreba su emocije i ljubav. A to je najteže dobiti. Tako da, na kraju krajeva, vremenom što više idemo u tom pravcu traženja onog što nam je primarna potreba, to se više izveštavamo, jer inteligencija i jeste sposobnost adaptacije na određene uslove u brzom vremenskom roku. A delimično ste i odgovorili da praktično veliku ulogu i porodica igra tu u formiranju te ličnosti tog prevaranta. Definitivno moral tu nije baš na visokom nivou i onda da li je to ta zapostavljenost i ta borba za ljubav svojih bližnjih roditelja ili već koga, ali definitivno tu je i porodica zakazala, mislim. Pa uvek kada imamo bilo kakve nekorektnosti u formiranju ličnosti, uvek se pozivamo prvo na tu porodicu. I to sa velikim smislom, to uopšte nije baš tek tako sada da pričamo neku praznu priču, ali modeli ponašanja su zapravo primarno odgovorni za ono što pokazujemo našoj deci, pa i onda u onom pravcu na koji način se oni formiraju. A i sam model koji mi ponavljamo nama postaje normalno. I samo da se razumemo, mnogi prevaranti se ni ne osjećaju da varaju. Njima je to normalno. To je jednostavno za njih njihova normalnost i zadovoljavanje njihove potrebe. Oni se nekad iščuđuju zašto tebi smeta da ja zadovoljim moju potrebu. Bez obzira što je krivično delo. Oni apsolutno tokom odrastanja zbog nezadovoljenih svojih potreba nemaju ni razvijenu funkciju psihološku empatije. Samim tim ne razumeju da je nešto što je njima potrebno drugom šteta. Niti ih to zanima, samim tim što empatije nemaju. Jedna od najstarijih prevarantskih varijanti ovdje na ovim prostorima i šire su sekte, gatare, vračare. I one su definitivno posljednja nada lakovernih. Mislim da imamo na vezi čoveka koji je veliki poznavalac tih sekti. Gospodin Dimitrije Postovački, pokušat ćemo... Evo ga, gospodin Dimitrije Postovački je na našoj vezi. Gospodine Postovački, prevaranti nude nemoguće. Bogatstvo preko noći, izlečenje gde je medicina nemoguća, rešenje svih problema od ljubavnih do poslovnih. Apsolutno. Apsolutno. Nažalost, suviše sam se nagledao takvih primjera. Upravo sada radim na jednom takvom, znači, ali to su takva medicinska objašnjenja da je to neverovatno, kao da su iz Alana Forda izašli. I malo preslušam kako činjenica je, izvinite, napravit ću digresiju, da su ti prevaranti mahom inteligentni, ali može da se desi totalno suprotni primer, ja upravo imam posla sa jednim čovekom koji je vidno ometeno u razvoju, međutim, manipulativne tehnike mu odlično idu. I zahvaljujući tome, mada je čovek M mentalno retardiran, da oprostite, M je čovek prilično uske svesti, da ne kažem glup, ali ima popriličan broj pratilaca, jer to su ljudi još bolesniji od njega. Kako se ono kaže, u zemlji slepih jednooki je kraj. I tu se prodaju razne vode gde se leči od ljubavnih problema preko kostobolje do raka, znači, a ta voda, daj, gospode Bože, da je česmovača i da ne može da našteti. Jer ko zna šta može da padne na pamet tom prevarantu, da valja, i taj čovek, recimo, slobodno prodaje tu vodu preko interneta, preko svog Facebook profila. I prodaje se u svim krajevima sveta i svim krajevima Eksiju. Pa da li je moguće da on ima toliko pratilaca i toliko ljudi koji mu veruju, a da je takvog mentalnog profila? Verujte mi na reč, odgledajte njegov live. Vi znate, gospodine Guto, da ja ne okolišam, nego pominjem imenom i prezimenom, znači, primere. Pogledajte profil Edmond Modiho Sels i pogledajte, čovjek se zove Rajko Svrdlin, koji je odležao u splitskoj bolnici, znači, šizofrenija mu je šifra. F, mislim da je 29, nisam struka, pa da se ne razmećem svojim znanjem, poznavanjem psihijatrije, ali neverovatno ljudi da ga prati i čovek leči putem nekih mačaka, putem neke vode, i ta voda se prodaje, nažalost. Ko zna šta je ta voda? Ja mogu da prijavljam, čovek je uredno prijavljen i VTK i prijavljen za nadrilekarstvo i sve to, ali nažalost pogledajte to, takvih je mnogo u današnje vreme, utopljenih se i za slamku hvata, ljudi su vrlo malo, postoji velika sumnja u zvaničnu medicinu, i te ljude nekako i mogu da shvatim, jer traže lek na sve moguće načine, ali znajte da kod takvih lek nikada dobiti nećete. Možete dobiti samo dodatni problem. Sjetimo se kada je pre 20 godina jedna čuvena naša vidovnjakinja, ona je odležala za to, po meni, malo, vrlo malo, gde je rekla majici da prekine detetu hemoterapiju, te da joj daje njenu čudotvornu vodu. Dete je, nažalost, mučeno je umrlo, a ona je dobila nekoliko godina robije. Mislim da se to ponavlja u intervalima i da će to biti sve gore i gore. Jer ovaj internet, koliko je dobar za nešto, toliko nam šteti. Gospodine Postoviću, relativno skoro ste se bavili jednim novim oblikom, nekom novom sektom koja se praktično od skoro pojavila u centru grada. Kojom? Pa rekao, u centru grada ste imali neke slučajeve sekta koja je varala ljude... Isto vode, jesam, znam na što mislite. To je, nažalost, od mog lokala u Resavskoj 200 metara su bili. I to je pseudohrišćanska zajednica koja je iseljivala ljude, međutim, hvala Bogu, zatvorili su to i sve to. Međutim, oni menjaju oblik, ali svoju delatnost nikako ne menjaju. Oni rade što rade i to se mora zaustaviti adekvatnim zatvorskim kaznama. Znači, zakon mora da se izmeni i trebaju se drastično kažnjavati ljudi, jer to su ljudi koji... Kamo sreće da je to samo placebo efekat, ali mogu da budu i otrovi. Ja kroz ovo što sam radio znam da su davali ljudima da piju olovnu vodu, vodu od salivanja olova. Svi znamo da je olovo, koji god učio hemiju, u 7. razredu olovo je otrov. Ljudi su davali svoj deci, ne bili ih lečili od zavisnosti od kanabisa, marihuane, trave, kako god. Znači, mnogo toga ima, ljudi su vrlo malo svesni medicine, jer mi smo danas sa dijagnostikom, dijagnostika je odlična, medicina nam je veoma uznapredovala, činjenica da ima dosta nepoznanica, ali i sa tim svim nedostacima je uvek bolja od bilo kog nadrilekara, pogotovo zlonamernog, koji sve radi da bi vam uzeo novac, i ne bi li sebi stvorio protivpravnu imovinsku vrednost, a oni to uredno rade, bogate se ljudi, evo govorim vam o ovome sada, a ljudi naivni nasedaju na to. nasedaju na to. Ja kad sam krenuo da stanem na put takvima, Guto, mene su počeli da nazivaju, da li znate da sam ja postao sektaš, sotonjara i slične stvari, koji govori ljudima da ne rade to, da ne idu to. Mislim, vreme je užasno. Ne znam što da kažem. Pa ne, ali mi koji vas dosta dugo poznajemo znamo koliko je velika vaša zasluga u zatvaranju mnogih sekti koje su delovale ovde na teritoriji Beograda, Srbije, gde je to bila isključivo vaša zasluga. To se sećamo jako dobro. Od onog ubistva Nada Hui pa do tamo Avale i onoga svega. To je sve... Jeste, gospodine Guto, ali dosta naroda je naobavešteno i žele da postanu čuveni preko svog Facebook naloga, a ne shvataju da ljudi koji se bave s ovim stvarima, kao što su nekoliko nas u zemlji koji se bave, ozbiljno se bave ovim problemima, mi nismo postali to što smo, sedeći na Facebooku, Instagramu i izvodeći lajvove, nego smo bili na terenu to. Ali dosta ljudi veruje u to, gospodine Guto, i nažalost mnogi odlaze i umiru. Ljudi se nadaju, na kraju rekao sam, pogledajte onaj profil pa ćete vidjeti vidno ometano, slažem se sa gospođom, pošto ja ne gledam nego slušam šta pričate odavde, od koga sam na vezi, da su prevaranti i manipulatori uglavnom inteligentni ljudi, ali novo vreme, nova pravila. Ima i bolesnih ljudi, i to vidno na oko, jer mi ne moramo, Guto, biti vulkanizeri da znamo kad nam pukne guma na automobilu, ali tako. Vi vidite čoveka koji je pukao totalno, ne zna šta priča, koji iole malo zna medicinu, biologiju, bilo šta, istoriju, religiju, zna da ništa što takve ljudi pričaju nema smisla i nema potporu niti u nauci, niti u religiji, ali nasedaju na to. I ti ljudi, ističem, interesantno je, ti ljudi žele da mrze. Duševnu hranu im daje mržnja prema nekome, kao u ovom slučaju prema meni, koji ljudima jasno kažem, ljudi, ne idite tamo, nemojte da punite džepove ludaku koji želi da se istakne, a uz to vas i truje, i vas, vi to dajete svoji deci, svojim unucima, ne, oni idu dalje. I kako pomoći tim ljudima, ja ne znam. Gospodine Postoviću, puno vam hvala što ste odvojili vreme i uključili se u našu emisiju. Hvala puno, gospodine Gutić. Da ne. Kad je u pitanju profil manipulanta, tu nije samo i do manipulanta. Recimo, zamislite, ja sam dobila papir 2017. da mi majku umire od raka i da ima 3 do 6 meseci života. Znači, možda zamislite mene, moju braću tada, koji smo bili spremni na sve, za bilo kakav lek. Znači, razumem, računam i da smo ja i braća obrazovani i pametni ljudi, ali taj stepen očaja, da vi bilo šta pristanete. Ja sam neko vreme se raspitala, postojala neka kubanska vakcina. Ja sam bila spremna da pozajmim, da dignem kredit, da kupim kubansku vakcinu, ali valjda onom zadnjem delu mozga sam se pozvala doktore, porazgovarala sa njima i objasnila da ipak nema tih, da je od 21 osoba umrla od te vakcine. Hoću kažem, taj stepen očaja, nema veze ni da ste vi obrazovni, ni da li ste racionalni, mogu da dovedu do takve situacije da vi pijete običnu vodu nadajući se da je to lek. Znači, ima i u toj nekoj veri. Druga stvar što je doktorka rekla jeste da je možda naša, da kažem, emotivna potreba najvažnija. Ali ne zaboravite da mi rastemo u društvu kapitala, u društvu neoliberalizma. I ti isti roditelji koji zapostavljaju svoju decu uglavnom trče mučenici da zarade, da prehrane decu, da im obezbede iPhone, kola, šta već, kompjutere, laptopove i tako dalje. I sama ta potreba mladih koji odrastaju. Znate, ja sam vaspitana, idi u školu, završi školu, tada još bio socijalizam, zaposli se u državnoj firmi i ti imaš neku sigurnost. Da li moje dete danas ima sigurnost kad bude završio svoje studije, nisam sigurna, ili srednju školu, i iz tog straha da li će imati, a jako je važno da u društvu, ne znam, sa 18 godina već imate Audi ili tako nešto i iPhone od 1000 i nešto eura, dovodi do te situacije da se možda deca opredele, i ne mora da znači, kažem, da su iz loše porodice, može, ne mora da znači, upravo za taj kriminal, da lakše ukradu, prevare ili, kažem, za ove prevare koje se tiču pogotovo tih finansijske dobiti. Znači, iza svake prevare, iza svakog, da kažem, rušenja zakona na bilo koji način, uvek stoji potreba za nekom finansijskom dobiti, da se nešto preko noći dobije, da vi nekog prevarite, prodate tu vodu i zaradite milione. Mislim da je to jedan veliki, veliki uticaj ovog društva. Pa sasvim sigurno, ali mislim, na kraju kraja, ako kažemo, pa ne mora dete da se ugleda na roditelja prevaranta, da se s njim na taj način identifikuje, ali češće obrnuto, dete prevarante češće svojim poštenjem da pokaže da nije kao roditelj. Mislim, definitivno roditelji tu naprave grešku. Upravo to, da mu kupe Audi, da mu nešto preko noći obezbede, ali pre svega bi trebali da ga nauče da jedino je sir u mišolovki besplatan. Sve ostalo košta, mislim. To je potpuno jasno. Malo pre doktorka navela da prevaranti imaju često taj nedostatak empatije i osjećaja za svoja dela. I postoji, složili su se pravnici, psiholozi, psihijatri, forenzičari, ekonomske struke, da postoji jedan dijamant prevara, trougao ili četvorougao. I pogledajte evo kako to izgleda. Potrebno je da prevarant ima priliku, pa potom da postoji sposobnost da prevari, pa onda i da, kao što vidite, on je tu spreman da podnese pritisak neki, da nađe i na kraju da racionalizuje svoju tu prevaru, da je opravda. I oni je opravdavaju na neverovatan način. Oni kažu, nisam dovoljno plaćen na poslu, na primjer. Neki imaju opravdanje zdravstvenih razloga, neki imaju sijaset je tih opravdanja i to je neizmerna količina opravdanja. Mnoga opravdanja daju vaše kolege, advokati. Pa nismo toliko maštoviti, moram da priznam. Jer ovi koji rade prevare su izuzetno maštoviti i tu, na primjer, i sposobnost njihova da naprave prevaru, da osjeti situaciju. I advokatima ne manjkaju mašte. Gledajte, nedavno je na društvenim mrežama se pojavilo upozorenje i u novinama. Mnogi advokati su dobili poziv od čoveka koji je navodno na izvršenju krivične sankcije. On pripada organizovanom kriminalu, u Pančevu je i traži da mu se uplati 100, 200 hiljada, da mu se pomogne da obavi neku operaciju, daju i lekar kao će uplatiti u njegovo ime, da mu se pošalje uplatnica i advokatima će on kasnije uplatiti 20 hiljada ili 10 hiljada evra. Ja znam da su se neki prevarili, da su mu uplatili. Kad je mene nazvao, ja sam već znao za taj slučaj, ali isto tako sam znao da odakle se on javlja sa pančevačkog broja i nema ništa od lokacija gdje je moguće izvršavati krivičnu sankciju, jer sam dobro upoznat s radom uprave za izvršenje krivičnih sankcija, pa način na koji je on to objašnjavao je bio vrlo... Sad je i našim gledalcima lakše da ima i advokata lakovernih. Ima svih ljudi, jer pazite, drvo prevara. Kažem vam, finansijski forenzičari, kriminalisti, oni koji se bave kriminalistikom i napravili su jedno stablo drvo prevara. To izgleda ovako. I ono se stalno upotpunjuje. Sa novim prevarama čemu pogoduje... Gospodine Saviću, to su teorijska znanja, ali praktično... Ovo je sve na osnovu prakse, sve na osnovu istraživanja. I sve ima svoju potvrdu i nauka je dala mnoge odgovore, međutim, nemoguće da stigne... Dala nauku kako sprečiti prevaranta. Ima i to, i taj deo, mogu da vam kažem šta sve postoji. Cela je završena priča, posle na sudu pada. To je ono što je najgore. Sve je to lepo, te postavke naučne, sve mi to znamo. Postoji primjer dobre prakse kako sprečiti prevaru. Ali on ti kaže... Kako puta pričali, policija odradi svoj posao na sudu, na kraju ne bude ništa. Jest. Interesantno da je kod otkrivanja prevare mnogi su postiđeni i ostanu i ne smiju od sopstvene sramote da priznaju da su prevarani i da prijave. Za otkrivanje prevara, na primjer masovnih prevara, potrebno je, ali i običnih i ovih prevara u preduzećima, u državnim organima, potreban je uzbunjivač. Taj uzbunjivač je isto tako stvar do koje kod nas teško ljudi možemo da edukujemo, postaju uzbunjivači. Mora im se garantovati da neće snositi posljedice ako prijave. Moraju predstaviti im se okolnosti, šta znači to za državu i za narod ako spreči nekog prevaranta. U firmama i u državnim organima mora da postoji etički kodeks na kojem se edukuju ljudi kako da spreče prevare i šta je bitno za ponašanje. Kako ovdje u poreskoj opravi nije postojalo tako nešto? Postojalo je, pa vidite, zato je i otkriveno. Pa kako su dozvolili da dođe do tolike promjene? E pa, znate li vi, poreska uprava je decenijama, ako ne i bila jedan privilegovan državni organ. Pazite, poreska uprava je bila privilegovani državni organ. Ovdje će vama poreska obaveza, na primjer za plaćanje poreza na imovinu za stan, da zastari tek za 11 godina, a ako izvršite neko krivično delo srednje teško, zastarit će vam za 8 ili 4 godine. Znači... Dobro, nije naša država tu jedinstvena. Mislim, zna se ko je sve zbog poreza nastradao kroz istoriju. Tako da opraštali su i ubistvo i sve. Kada niko nije plaćao porez, kada niko nije uplaćivao staž, što su neke posledice. Pazite, to je bilo vreme. Jeste, naravno. I to je 2000. počelo da se menja, donošeni su novi zakoni. Međutim, kada je postalo evidentno, ovo nije prvo hapšenje, imamo mi ranije hapšenje, ali 2018. Tek, ja mislim, evo nek me advokat ispravi, 2020 su povećane kazne za te utaje poreza, ali tako? Da se ide u zatvori do 10 godina. Ranije ste imali 6 mjeseci, godinu dana za te malverzacije, imali ste novčane kazne, a sada, boga mi, i kaznu zatvora. Vi ste u pravu. Raspad društvenih... Koji je stekao na takav način? Pa postoji novčana kazna, mora da vrati. One sankcije, raspad društvenih norm i moralnih vrednosti je mnogo pogodovao. I zatvor i konfiskacija imovina. I rat. Upravo ste raspad moralnih vrednosti, moralnih zakonitosti i sudova. Pola Beograda je izgrađeno na pranju para. Rastu i prevara i opšte kriminala i sve oni ratovi. Znači mi imamo, ali sada ono što prevarama najviše pogoduje su razvor ovih informacijonih tehnologija, kriptovalute, internet, sve to. Ali zahvaljujući tom tehnološkom razvoju, lako ih je uhvatiti. Pa nije ih lako uhvatiti. Pa stručnjacima je. Gledajte, pokazuju, nemamo stručnjaka. Mi još niko kod nas ne školuje u Srbiji ekonomske forenzičare. Nameravaju sad na ekonomskom fakultetu da uvedu smer. Mi nemamo dovoljno ovih veštaka za informativne tehnologije koji bi mogli da veštače, da utvrde da je prevara, koji bi mogli da nam pruže dokaze. Znači, mi kaskamo za svim tim mogućnostima borbe, bitnim stvarima u borbi protiv prevara, ali kažem, ja sam malo prema počeo da ta dobri primjeri prakse u borbi protiv prevare sadrže jednu celu studiju i to mogli bi satima da pričamo. Znači, nemojte satima, ajmo da pričamo nešto konkretno. Ne, ali ja vam kažem da to mi moramo polako i to raditi i uvesti u našu praksu sve te dobre primjere i načine efikasne borbe protiv prevara koje su videli... Sa ovim parlamentom ćemo uvesti sigurno te zakonske norme, u to sam ubeđen. S onim muzelama, pištaljkama i onim glupostima sigurno ćemo implementirati takve zakonske norme. Dobro je, ali je sreća pa nisu većina. Ima i toga. Da, ali dok se nešto odradi, gotovo, moramo biti malo efikasniji u tom nekom smislu. Ukinuti liste prvo, da poslanici preko lista ulaze u parlament, nego da ulaze sa svojim imenom, prezimenom, zvanjem i znanjem, a ne preko lista. To pod jedan. Pod dva, Savić ovo što priča, to možda priča na nekim seminarima na Zlatiboru, Kopaoniku i tako dalje. Ti moraš, čoveče Boži, svaka policijska služba koja se bori protiv organizovanog kriminala, znači gde ima god elemenata organizovanosti, a to su prevare, falsifikati, pranje novca i tako dalje, ti moraš imati svoje operativne saradnike u takvim sredinama od kojih ćeš dobijati pravovremena operativna obaveštenja i onda pristupiti otvaranju operativnih obrada zajedno sa tužilaštvom, a ne neke uzbunjivače i tako dalje i tako dalje. To nema, to je nestalo. Taj zakon na koga se vi pozivate da je 2000. godine nama otvorio oči, petooktobarski taj zakon, on je samo zatvorio oči duboko ovoj državi i ovom narodu. Molim? Nisam čuo ko se poziva na to. Pa Savić je rekao da su otvorili oči nama 5. oktobra ili Goca, ne znam ko je rekao, i tako dalje. A nikome, kome je konfiskovana imovina u Srbiji od tih lopova i prevaranata? Nikome. Oni dobiju neku zatvorsku kaznicu, vile, kuće, kola, privilegije, sve to ostane. Niko nije ostao na ulici. Što bi rekli ovi klinci, niko nije vraćen na fabričko podešavanje. Da vam kažem, zakon je predvidao da se čak oduzima imovina i poveza i zakon o oduzimanju imovine sa kriminalom i primenjuje se i postoji uprava koja brine o toj imovini. Inicijativa se vrtići otpara u nekim od oduzetih ti kuća. I gde se otvorio? Što su Šilerovu srušili? To je već političko pitanje, to nije prema... Da, političko, ja se izvinjam, da je pravno pitanje. Gospodine Popović. Da, izvolite. Dešavale su se i kriminalne radnje, odnosno raznorazne zloupotrebe i u službi koje ste vi radili. Apsolutno. Sad me zanima kako su se kolege odnosile prema tim ljudima koji su se ogrešili o zakon. Pa profesionalno, gotovo imamo posebno... Da li je postojala tu neka, da kažem, empatija prema njima? Ne. Kod vas znam da nije... Čak šta više. Od vas znam da nije, ali vas znam dobro. Svaki pošten policajac, odnosno profesionalac, da kažem, jednostavno nije imao empatiju, nego mi smo te ljude podnosili prijave ili davali operativna saznanja našoj upravi za kontrolu zakonitosti rada u Ministarstvu unutrašnjih poslova koje se nalazi na Novom Beogradu. Oni imaju svoj operativni odsek i svoj taj, kako se zove, preventivni. I oni sa njima postupaju isto kao sa kriminalcima. Pozovu državnog tužioca, predoče tužilaštvu šta imaju protiv konkretne osobe. Ako kaže tužilac, pišite prijavu, privedite ga. Isto mu se može odrediti zadržavanje, ono, početno 30 dana, može ga pustiti pa sa slobode suđenje ide i tako dalje. Znači, nikakve privilegije. Mi smo, evo, samo kao primjer da naveden, Guto, dobro si me to, inicirao tu priču. Mi smo imali jednog kolegu, ajde neću ime da mu spomenjem, jako izašao je već iz zatvora, nije ni bitno, radio je na odseku za motorna vozila. A lager za oduzeta, ta prljava vozila, bio je u Volginoj gore ulici gde brigada. To smo mi zvali ostavljaju kola u lance. Tu je bilo 50, 60, 70 vozila, uglavnom dobrih vozila bilo. I šta je njemu palo na pamet? On je dao oglase da prodaje kola tu i tu. I dolazili su ljudi i gledali kola i kaže sviđa mi se ovaj auto, on je kapare samo uzimao i on je na konto kapara uzeo preko 100.000 maraka u to vreme. I naravno provali se to, uhapse ga, doveli ga na sud, dole suđenje i kaže mu sudija, pa po prezimenu ga oslovi, ajde čoveče, kaže vrati pare, barem novac vrati da obeštetiš te ljude i daćemo ti uslovnu kaznu zatvora. A on sudiju gleda. Sudija, vidi, ni ovoliko nema. Pazi ti bezobrazluk taj. A smatra se da je preko 100.000 maraka, recimo, izvaro ljude na taj način. Potrošio. Eto. Ostavio je. Bio je u zatvoru 3-4 godine, izašao je i nikom ništa. Jedna od crvenih zastavica za otkrivanje ovih prevara je kad čovjek troši preko svojih primanja, kad se, na primjer, razdražljivi u ponašanju, ali... Ovo, kad mogućnost da se boriš protiv prevara, nisu džabe one pozivi na hotline, nije na telefon prijavi korupciju, prijavi prevaru. U velikim kompanijama anonimne prijave za krađu robe, za krađu, za falsifikovanja, za razne vidove prevara, dosta daju rezultata. Pazi, možda to ima i u mentalitetu, ko će da ljudi da anonimno prijave. Nije to baš... Tako, ali prevara će biti, ne postoji efikastan način da se mi zaštitimo. Bilo je od kad je veka i sveta, to nije sporno. Samo može da se možda smanji nivo tih prevara, jer čovek je toliko maštovit. Moraju se, najvažnije po meni, da se obeštete prevareni ljudi. Prevareni ljudi. To mora se naći neki sistem po meni. Obično ti prevaranti nemaju imovine. Jako je bitno utvrditi da li se radilo o pohlepi ili o naivnosti, a to nije jednostavno utvrditi. Pa jako teško. Znate, kada vam se nudi nešto što je neverovatno povojno, pa prvo što se čovjek zapita, pa što meni baš? Čime sam ja zaslužio, recimo, da kupim... Razumem u potpunosti, ali opet... To je pitanje, to je, mislim, večita dilema. Kako je učešće prevarenog, odnosno žrtve, a kako je učešće i... Možda je to pitanje za uvaženu sagovornicu. I hteo sam, ali nikako doktorku da stigne da pitam. Na kraju krajeva, hteo sam vas, u stvari, da pitam Šta povezuje one, da kažem, iz najnižeg ranga prevaranta, kako su ih zvali popularno ovdje šibicari, i bele kragne? To su ovi iz viših kategorija koje smo spominjali ovdje, prevarante poreskih uprava i to. Šta u stvari njih povezuje? Karakterna struktura i moralni pad taj. I jedni i drugi imaju različite potrebe. Mislim, pohlepa je definitivno i želj za novcem, ali šta je u stvari, šta imaju identično jedni i drugi? Pa da vam kažem nešto. Pre svega, čovjek je čovjek komu god socijalnom statusu pripadao. Da li je iz nižeg socijalnog staleža pa je šibicar ili je odrastao u malo boljim okolnostima pa se nešto školovao pa je otišao i radi u nekoj instituciji. Čovjek ima osnovne mehanizme funkcionisanja preko svojih psihičkih funkcija, tako nam je organizovana psiha. Ja ne znam na što bi se zapravo pre ovdje nadovezala, da li na ovog gospodina koji je stručnjak za sekte pa je opisivao taj primer, internet primer, koji uopšte zaista smatram da nije tako naivno da preskočimo. Nisam htjela da upadam u reč, pa se nisam nadovezivala. Ne, ja sam ih htjela da se vratite vi. Vratit ću se na ovog šibicara, ali mislim da idemo po redu. Gospodin, razumem da nije iz medicinske struke, pa zato i nije mogao da definiše neke stvari malo približnije, ali osoba koja je ležala i lečila se na klinikama za psihijatrijske bolesti, pitanje je da li je mentalno retardirana samim tim što je šizofrena. Sem toga, opšte poznato je u medicinskoj praksi da oni ljudi koji su šizofreni su jako često i jako visoko intelektualno organizovani bili pre nego što su se razboleli. Izvinite, kako kažu, ako sam lud, nisam glup. Tako je. Tako da, recimo, i to biti glup je vrlo jedna od primarnih etiketa. Šta znači uopšte biti glup? Pa i ljudi koji su zaista ometeni u razvoju i mentalno ograničenih sposobnosti ne mora da znači da su glupi. Oni neretko imaju izrazito lepo razvijene razne sposobnosti, pa mogu biti i manipulativne, ali jako često lepo slikaju, crtaju, razne stvari umeju da rade, onoliko koliko se njima bavimo i uspemo da im zapravo stimulišemo da razviju ono što jesu njihove mogućnosti. Dakle, glupog nema. I mi se jako varamo kada bilo koga etiketiramo sa tim ti si glup. Mi mu na taj način oduzmemo sve njegove sposobnosti, a pride to je vrlo upitno koliko smo sebe na taj način doveli u situaciju da budemo prevareni jer smo mislili za nekog da je glup. Upravo to. Ošte nije glup. Dakle, čovjek koji je šizofren ima jako razvijenu magijsku fazu adaptacije ličnosti koja se ovako najbujnije događa pre svega kod deteta u periodu između 4. i 6. godine života. Mi smo tada u magijskoj fazi razvoja ličnosti i neki ljudi, kao što vidite, i dan danas ostanu na tom nivou. Da li je to primarno loše? Pa i nije. Svi umetnici imaju primarno šizoidnu fazu adaptacije prisutnu u svojoj strukturi ličnosti. Znači, adaptacije ličnosti kroz razvoj od rođenja, pa da kažemo završno sa nekim školskim dobom, imaju svoje dobre i loše konsekvenci. Nema ničega na ovom svetu što je samo pozitivno ili samo negativno. I zašto ja kažem, recimo, pričam o prevarama. Ja sam opšte poznata da sam veliki protivnik life coachova. A ja čujem moje kolege stručne na televiziji da daju legitimitet i kažu pa može life coach da se bavi zdravim čovekom. A ja ću se opet vratiti na mit od normalnom, pa ću joj pitam prvo ko je uopšte zdrav, skroz. Izvinite, uključujući sve nas prisutne pa i mene, ako se vratimo na to, na svako od nas ima šizoidno jezgro, znači ne postoji čovek u ličnosti da nema šizoidno jezgro. A šta bude okidač u tom jezgru? Samo je pitanje šta je okidač, pa ili naša genetika ili socijalni uslovi i razne nedaće u životu koje se dešavaju i koje mi nažalost, imamo trigger da posmatramo na taj način, a ne na neki učeni način da to lakše prevazilazimo. Što teže prevazilazimo neke stvari, teže doživljavamo, to mogu samo da kažem da ljušte nivoje našeg zdravlja. To je prvi argument zašto niko nije normalan. I drugi argument zašto niko nije normalan je upravo zato što te sve faze adaptacije ličnosti imaju svoje pozitivne i negativne konsekvence. Pa sad recimo imate histrionika, osobu koja jako voli da udovoljava drugima i ima tumačenje sveta i vrlo velike prijatnosti u tome da mnogo toga lepo na ovom svetu je zavisilo baš od njegovog dobročinstva. Pa tu možemo da govorimo i o ovoj naivnosti. A opet, vrlo je upitna granica gde dok ti stvarno to dobro nešto činiš svojoj okolini ne dođeš u situacije da jako ugrožavaš sebe, a možda čak i drugog. U kom delu? Po onom delu gde te taj neko drugi ništa nije pitao. Ti hoćeš da mu činiš i onda prelaziš granicu u jednom trenutku i to više nije dobra stvar. Ni za tebe, ni za tog nekog i ti od tog naivca postaješ i progonitelj i sam za sebe žrtva. Jer taj, jel te, neko ne prepoznaje to što ti hoćeš da mu dobro učiniš. Koliko su zapravo naša tumačenja naivna dok ne naučimo da tumačimo. I recimo ljudi koji su obsesivno kompulzivni. Ja recimo da imam neku firmu, da imam neku fabriku, ja bi samo obsesivno kompulzivne zapošljavala. Zašto? Pa zato što oni 5 puta proveravaju. Kod njih nema grešaka mahom. Oni sve perfekcionistički rade. Da li je to ujedno dobro za njih? Pa ne, oni uđu u anksioznost, onda posle idu pa leče anksioznost. Dakle, nemamo ni jednu adaptaciju magijska. Ti stvaraš pesme, lepo pevaš, slikaš, levo, pa onda dođemo do toga da lečiš vodom. I ti možda čak taj i misli da zaista dobro radi jer leči tom vodom, šta god, možda i samo mađija, pa je ovako. Jer to su te magijske, šizoidne, ludačke adaptacije gde veruješ u čuda, u nešto što nije za verovati kada uzmemo da racionalizujemo. Dakle, ako uzmemo šizoidno jezgro i uzmemo sve adaptacije, imamo i pasivno-agresivnu, imamo i antisocijalnu, imamo i paranoidno ljude koji se jako boje i svega plaše i bi jako brinu. S jedne strane će jako često paranoidan čovjek neće biti baš tako lako prevaren. Ali on će biti opterećen psihe da stalno neko nešto protiv njega hoće. Dakle, nemamo nigde, svuda su najzdravije samo granice. Da se stalno preispitujemo i tražimo stalno granicu između tog šta je previše i šta je u tom trenutku u kom se sada nalazimo, ta racionalnost, šta je stvarnost, moramo svakog trenutka to da se preispitujemo. Dakle, to su elementi zdravlja samo trenutni i da kažem i te istine. Evo, mi sad možemo samo da konstatujemo da se nalazimo u ovom studiju. A koliko obrazovanje utiče na racionalno rasuđivanje? Pa vidite, što više informacija, što više doznaja, spoznaja, to je više uvida i to je više svesti. Tako da ako se vratimo na ovog šibicara i ovog što se nalazi u nekoj firmi, ono što im je definitivno zajedničko, to je taj nagon za preživljavanjem. Svako iz svog domena doživljava na koji način treba da preživi. Ali definitivno je vrlo upitno šta je sa moralnim karakteristikama ovog što je puno doznavao, školovao se, pa je sada završio u nekoj instituciji, a i dalje ima tu bit osnovnu u sebi da želi da preveri, a ne da se bavi svešću i onim što je mogao usput da pokupi. Motiv prevare je sticanje imovinske koristi. Pa evo, složio bi se sa Gutom da je najviše alavi ljudi nasedaju na te, da kažem, kolokvijalno prevarantske fore. Ili ih nameću, ili ih nameću. Ja se slažem da uvek materijalni interes, jer vidite, ja ovde vrlo dobro znam. Ja znam da će ovo biti vrlo protivno mnogim mojim kolegama i možda ko zna kakve ću ja posljedice imati od ovog što sad kažem. Ali materijalna korist dovela je do toga da priznamo life coachove. Dakle, ne može life coach, čovek koji nema nikakvog medicinskog obrazovanja da zna i primeti kod nekog čoveka elemente zdravlja i bolesti, tvrdim. A da vam kažem, ozbiljni psihijatri na naučnim kongresima neće da se bave tim kolokvijalnim stvarima, smatruju ih neozbiljnim, a zapravo po meni je to greška, jer je to implementirano u narodu, a mi smo sve više skloni da taj narod, zapravo smo na taj način zapostavili. Time što nas, jel te, to ne zanima, nego visoko naučno da se bavimo nečim i ekstremnim bolestima. Ekstremne bolesti dolaze upravo od ovih svakidašnjih sitnih nekih povreda, A sitne povrede su upravo to. I zašto je dozvoljeno da takvi ljudi neobrazovani sad oni mogu nešto da rade? Pa zato da i mi izdamo i sertifikate i da te škole što izdaju sertifikate dobiju novac. Šta drugo? Jer ja ne mogu da poverujem da ljudi koji su iole obučeni i nešto su završili, znaju, zaista veruju u te stvari koje pričaju, osim ako ne žele pohlepno da zarade novac. Te škole žele pohlepno da zarade novac i ja iza stojim iza te moje reči i pozivam svoje kolege da na naučnim kongresima razmatramo kako to neformalno obrazovani ljudi ili neobrazovani ljudi koji završavaju nekakve kurseve ili ti nekakve i psihoterapije ove što su sad sve kao zvanične i akreditovane, kako bez osnovnog formalnog obrazovanja škole, budalaštine, kako mogu oni da prepoznaju samo lepo da se argumentuje na kom nivou tačno da bi svaki čovek koji je konzument toga mogo biti bezbedan. Na koji način oni tačno mogu da prepoznaju nivoje zdravlja i nivoje bolesti? Molim vas, samo još jednu stvar, vrlo je bitno da kažem, pošto ipak nas neko široko gleda danas. Kada recimo dođe na psihoterapiju čovek i bira svog, na primjer, odabranog terapeuta, psihijatra, lekara ili, evo, life coacha, na početku njemu je taj, iako mu je odabran čovek, njemu je nepoznat. I samim tim što mu je nepoznat, on se kontroliše. I sad taj spontano-verbalni materijal nije baš tako spontan. Znači, mi ga podsvesno kontrolišemo jer ne znamo koliko smo bezbedni sa tim čovekom preko puta. Međutim, kako se susreti, ako ti neko prija učestale, kako se ti viđaš, ti se sve više opuštaš. I tada tek dolazi do toga da izlazi ta tvoja patologija iz tebe. Dakle, na prvim susretima, osim ako ne pričamo o onim ekstremnim bolestima iz sfere psihijatrije, svi deluju zdravo. A vremenom, pogotovo kada su malo tako više light teme posredi, i tekako ljudi koji su obrazovani, a koji rade psihoanalitiku, mogu da primete elemente svega i svačega. Pitam se kako će to neko ko nema kliničkog iskustva da primeti. Jer nešta mi nismo u opasnosti od bolesnih ljudi za koje se vidi da su bolesni. Od njih, oni samo su za sebe loši. Mi nismo uopšte od njih ugroženi. Ali smo mi ugroženi od današnjeg nečeg što je većina populacije, a to je granični poremećaj ličnosti i još gore granična struktura ličnosti, a to je novo moderno. Ja namjerno sam rekla novo moderno, a ne novo normalno, zato što je još i moderno da se ponašaš tako bezobrazno. Tako da za moj ukus u svim ovim prevarama posebno i dominantnu ulogu igra ljudski bezobrazluk. A mi nemamo sistematske uopšte okolnosti, nikakve od državnih institucija koji hoćete, nekom to očito igra ulogu da mu ide u korist, ne znam, ali mi nemamo sistematski pristup da se borimo protiv bezobrazluka. Slažete li samo, izvini Guto, doktorka, i da je veliki problem u našem društvu, to je i Freud rekao davno još, kaže, kako prepoznati glupog čoveka? Kaže, to je čovek koji nema stida. Tako je. Ali ja mislim da stid kao jedna ozbiljna ljudska osobina izgubila je svoju vrednost. Izgubila je zato što su se izgubile granice, zato što smo omogućili ljudska prava. Dozvoljavanje ljudskih prava je, po mom skromnom mišljenju, najveća glupost moderne tekovine. Jer ljudska prava skidaju granice i mi imamo razvoj graničnih poremećaja i struktura ličnosti. Kada imamo granicu, imamo i stid, imamo i strah, imamo sve ono što izvorno nam daje preispitivanje i zdravlje. Pa glupo, onda čovjek se zapita, jo, pa da li ja ovo znam da kažem, pa da li sam ja pozvan da ovo kažem, pa onda zaćuti. A danas glupost samo zveči gde god se okrenete, a pojma nemaju šta pričaju, malo da ih zagrebete, da bilo kakav argument pitate, onda ide ono be i mu i ćuti se. Znate kako kažu, za neke ljude bolje da ćute pa da misle svi da su glupi nego da progovori i otklone svaku sumnju. A s druge strane, kada ste spomenuli te trenere ili live coache... A to je moja tema, pa zato pričamo o tome. Ne, naravno, ali kažem, imate u svim oblastima... Imate u svim oblastima, da. U svim oblastima imate te koji su, računaju, i u plastičnoj hirurgiji su... Kako ne? Ali vidite, u plastičnoj hirurgiji mi imamo problem rez. Mi imamo problem ugrožavanja života, ali verujte mi, u ovoj mojoj sferi psihoanalitike, psihijatrije je isto to. Rez na duši je još gora stvar jer je ne vidiš. Koliko ljudi je otišlo pa se ubilo? I onda kažu pa bio je, tražio pomoć. Kod koga? Pa mnogi će da kažu pa mnogi psihijatri ne zna da vide. Da, slažem se. Kako može psihijatar koji ima svoj vek radni u primarnoj zdravstvenoj službi, domu zdravlja, da vidi neke malo organizovanije patologije? Pa naravno da nekad ne zna da prepozna. Pogotovo nešto što je, na primjer, psihotična depresija. Psihotičnu depresiju tvrdim da ne može da prepozna niko ko je učio samo iz knjige, pa čak i da je lekar, čak i da je specijalizirao psihijatriju, ako nije imao dobre učitelje koji su mu to preneli iz prakse, stari, dobri učitelji, zato je medicina specifična nauka, mnogo toga se uči tek kad se završi škola. Tek kad dođeš na teren i vladaš teoretskim znanjem, pa onda možeš sa svojim starijim kolegama da pričaš i ulaziš u nešto što je istraživački rad. E, onda možemo da pričamo o prepoznavanju i o tome da ste gledao stručno lice, odnosno stručnjaka. A mnogi ljudi nisu u stanju da shvate da to učenje gledanjem, kako se kaže, gledao sam pa sam naučio. Pa moraš da znaš šta da gledaš prvo. Pa da vam kažem da se zanat uči gledajući, pa svaki Kerbi mesar bio. Mislim, i to je tačno. Mislim, prema tome nema tu. Mislim, dok se ne prođe. Mora i jedno i drugo. I jedno i drugo je važno. To je point. Je mnogo bitno učiti se na greškama oni koji su već prevareni. Uvijek će biti žrtava. Gledajte, 5 najvećih prevara u posljednjoj deceniji u Srbiji su bile takve da su materijalni interesi s jedne i s druge strane i prevarenih bili u prvom planu. Čovek je bio maksimalno uglađen, pojavljivo se sa svim poznatim ličnostima na prijemima u Privrednoj komori i kaže bavim se leasingom automobila. Dođe s vozačem sa saradnicima i proda 3 auta jeftinije na leasing, pokupi ljudima nekoliko stotina hiljada evra i ispostavi se da je prevara. Nema nigde auta, a svi su bili lakoverni, platili ugovore, uplaćivali i rate, nisu dobili automobile. Dobro, to je od početka i naša dilema, ali mislim, to smo stavili kao temu. Druge prevare, vezuju se velike prevare, pojave se i kažu... Oko kupovine stanova isto ima. Jeste, i stanovi su velika stvar. Stavka prevara, duplo prodaje stanova i sve ostalo, želja da se uštedi, da se jeftinije plati, ali gledajte koja je ono, predstavljanje, lažno predstavljanje, dođe i kaže ja sam prijatelj ovog ambasadora, mogu te odvedem na ovo tržište, zaradit ćeš toliko i toliko, to je jedna od najvećih prevara. Pojavljuju se posle prevare da su s ljudima iz bezbednosnog sektora, pa da su u dobrim vezama s političarima i te prevare... Stalno je taj materijalni moment i na jednoj i na drugoj strani potpuno izražen. Tu se ja s vama slažem, apsolutno. To je jedini motiv kod prevare. I to je kod onih piramidalne štednje gde je bila prevara. Doćemo i do toga. Ali jedan novi poligon za prevare, mislim sad u posljednje vreme, to verovatno ste svi čuli, to su incidenti u saobraćaju kada se namerno izazovu, kao i pokušaj prevare osiguravajućih društava. Šta se dešava? Čovjek namerno izazove saobraćajnu nesreću ili namerno zakoči naglo ispred drugog vozila, dođe do kontakta, onda krene na njega da vrši pritisak, da ne zovemo policiju, da ovo, da ono, da mu da pare. To je jedan od novijih momenta u tim prevarama, a drugo je što su bili organizovani prevaranti koji su pokušavali i često i uspevali da prevare osiguravajuća društva time što 2 vozila koja su već oštećena dovedu u takav kontakt i prijave, eto, to je ta šteta da bi to naplaćivalo. Tako da neiscrpna je mašta prevaranata. Kao i narkodilera. Da. Koji prevoze, organizuju transport kokaina, heroina i tako dalje. Oni imaju beskrajnu maštu imaju. Kako, na koji način, kuda, tako i ovi isto. Pa pazite šta rade, uzmu, ubiju kuće, skuvaju mu glavu, naprave onu, ostane ona, kako se zove, vilica i onda, razumete, za pare napravi povredu drugaru, naplate se i tako to 10 puta, 20 puta godišnje urade i oni zarade neke pare. Pazite, to je po meni psihički poremeć. Pa kako ne? To je jedna vrsta sadomazohizma. To su sve granični poremeći, to je granični poremeći konkretno. Ti sam sebi nanosiš... Da se nadovežem, samo jedna greška. Nije prevareno osiguravajuće društvo. Prevareni su građani. To osiguravajuće društvo, da li neko naplati štetu 50.000, 150.000, će naplatiti od građana. odnosno ono ko je kao kriv uštetio, od njega se to naplaćuje. Znači, postoje agencije koje vrše procenu tih saobraćajnih nezgoda i mnogo su veće ti iznosi nego što je realno. Znači, vi odete kod majstora, on kaže 50.000, ne znam, popravka, a vama agencija napiše 100.000, podeli s vama pare i tako. Znači, ima toga i kažem, osiguravajuće društvo tada ne, ona isplati 100.000, njima je sve jedno da li je šteta 70, 90, 150. Ali oni će po onom stepenu, znate i sami kad registrujete kola, i te kako da naplate svoje, mislim, svoj gubitak. Samo, molim vas, ja samo moram nešto, pre svega kao žena da iznesem, mislim da je doktorka zaista danas rušila stereotipe da lepe žene ne mogu da budu izuzetno pametne. Ja sam zaista fascinirana njenim nastupom danas i govorom danas. Vi ste jedini. Da, i to je ujedno kompliment za tebe, Guto, kako si ekipu izabrao danas za gostovanje. I kad je u pitanju, molim, kad je u pitanju life coach, naveću samo jedan primer, firma koja je u Beogradnjanci imala neku vrstu onako elitne igronice za decu, to se tada plaćalo 800 dinara, deca su tu mogla da se igraju i tako dalje, je primala radnike bez prijavljivanja. I to je to tako, jedan mesec propusti platu, pa onda plati sledeći, pa onda ne plati 2 meseca i na kraju se ispostavi da je svojim radnicima, neki su odlazili, neki su ostali, nisu imali drugi posao, uglavnom su bili studenti, po 5-6 plata. Na kraju zatvorila firmu, nikada nije, to su bila deca, studenti koji nisu imali pare da je tuže, niti bi mogli da tuže ni da naplate, ali meni drug koji je tu radio šalje sliku, vidi ko je danas life coach. Ta, znači, direktorka te firme je postala life coach. Ja kažem, pa odlično. Ona odlično zna da savjetuje ljude kako da zaradi i da prevari ljude. Lepo je opisala doktorka Milanović. Bravo. To su ti life coachi koji zaista, bez ikakvog znanja, nemate pojma čime se ti ljudi bavili. Leba bez motike. Bravo, bravo. I na osnovu čega mi to njima još, kao mi, ja se borim protiv toga da mi stručna lica damo tome legitimitet, molim vas. Uvek je bilo prevaranata. I šta su gatare, šta su vračare, šta su ove što gledaju kafu i slično. Pa znači tako može da postoji life coach, što da ne, nemam ja ništa protiv da oni postoje. Samo ne smemo mi stručna lica njima da damo legitimitet i da oni budu prisutni na Instagramu, Facebooku i sličnim platformama. Oni moraju biti sankcionisani kao i ovi pisari iz sfere advokature. Oni su kažnjivo delo. E pa tako psihom ne može da se bavi niko ko nije. Hoćeš da se baviš? Jel misliš ti kao direktorka tih prevara da sad možeš da budeš neko lice za psihu? Pa nemam ništa protiv. Evo idi završi medicinu 6 godina i 4 godine psihijatriju i 4 godine da volontiraš u Lazi Lazarević ili Kovin ili Vršac ili negde, znači tu volontiraj 4 godine, pa 14 godina kad uložiš u sve to i usput da ideš na akreditovanu edukaciju za neku psihoanalitiku, pa ti onda budi to. Otvorili smo temu prevara vezana za saobraćajne udese, uopšte za saobraćaj i na vezi imamo profesora Milana Vujanića koji je stručnjak upravo za tu oblast i sudski veštak i profesor saobraćajnog fakulteta. Moje poštovanje, profesore, dobar dan. Ništa manje poštovanje, dragi kolega. Otvorili smo temu koja je vama bliska, pa da čujemo šta se to dešava na ulicama Beograda kada su te situacije incidentne u pitanju, namerno izazvani udesi, prevare vezane i za osiguravajuća društva i to. Kakva su vaša saznanja, profesore? Pa s obzirom da Nemačka kao zemlja koja je izuzetno u stanju da poštuje zakonitosti i da se Nemci ponašaju u skladu sa propisima, javila, odnosno objavila da između 10 i 12% saobraćajnih nezgoda su u stvari nezgode koje se nisu dogodile, nego gde građani pokušavaju da dobiju nadoknadu štete za nešto što se nije dogodilo. Nemojte da se čudimo zašto onda u Srbiji imamo takve slučajeve, jer ne verujem da smo mi manje podložni takvim radnjama od Nemaca. Pošteniji od nas, da se razumemo. Pa hoću da kažem, ako u Nemačkoj ima 10 do 12% takvih pokušaja po podacima statističkim iz njihovog osiguravajućeg udruženja osiguravajućih organizacija, onda je sigurno da i u Srbiji ima toga puno i da su i u Srbiji ljudi skloni da pokušavaju da nadoknade kroz saobraćajne nezgode koje se nisu dogodile ili ako nemaju pravo na takvu štetu da pokušavaju da nadoknade nekakav iznos materijalni štete na koji nemaju pravo. Profesor, ova situacija kada se namerno izazove saobraćajni udes sa namerom da se čovek koji je tu žrtva, markiran kao žrtva, da mu se uzmu pare i da se čovek na neki način dovede u bezizlaznu situaciju. Naglim kočenjem, ne znam. Pa bilo je situacija kada, recimo, taj prevarant ima prvenstvo prolaze i namerno propušta čoveka, buduću žrtvu, i onda ga udari. Vidite ovako, što se tiče iznenadnih kočenja i zbog toga nastalih lančanih sudara, to nije sporno da je odgovoran onaj prvi koji je preduzeo kočenje, mada to uobičajeno nije poznato u javnosti. Javnost misli da je uvek odgovoran onaj koji je bio poslednji ili svi oni osim prvoga. U praksi je obrnuto. Odgovoran je samo prvi, jer po zakonu o bezbednosti saobraćaja Srbije, koji je inače u skladu sa međunarodnom konvencijom, pa ne može nikakva razlika biti ni u Nemačkoj ni ovde. Znači, ukoliko neko preduzme naglo kočenje, pa zbog toga dođe do sudara, uvek je kriv taj koji je preduzeo naglo kočenje, osim u slučaju ako je time izbegavao neku nezgodu, ali u tom slučaju je odgovoran onaj koji ga je naterao na preduzimanje naglog kočenja. Tako da, navešću vam i jedan praktičan primer. U Holandiji je u jednom sudaru učestvovalo 269 vozila, lančani sudar, i sad biste imali logički problem. Da li je moguće da je 268 ljudi na istom mestu, u istom trenutku napravilo istu grešku, ili je eventualno samo jedan pogrešio, a ovih 268 nisu uspeli da izbegnu tu grešku tog prvog? To je, da kažem, logičko objašnjenje. A pravno objašnjenje je u zakonu o bezbednosti saobraćaja u članu 32, koji je u Srbiji važeći, a inače posljedica opšteg stava u evropskim propisima. Vozač ne sme da preduzme naglo kočenje, osim u slučaju iznenadne opasnosti. Znači, svako kočenje preduzeto na putu, pa zbog toga dolazi do sustizanja vozila iza, odgovaraće onaj ko je preduzeo kočenje. I to nije sporno. Profesore, sasvim sigurno ima i situacija kada čovek naglo zakoči da bi izbegao neki udes sa vozilom koji je ispred njega. To vozilo ode, a on ostane tu kao, eto, bezrazložno je kočio. Kako u takvim slučajima dokazati? Mislim, ima i takvi slučajeva. Ima, ti slučajevi su poznati. Istrči vam pešak, vi da ne udarite pešaka, naglo zakočite, neko vas stigne. I pešak pobegne. Tako je, ode svojim poslom i onda vi ostanete tu, daleko bilo, na vetrometini. Pred zakonom... A to je tu problem. Vi ćete dati izjavu, ovaj prvi vozač koji je naglo kočio zbog nekog koji mu je stvorio opasnost, reći će da je imao potrebu da preduzme kočenje i objasnit će zašto. Tada će nezgoda biti pripisana NN vozaču, to je vozač koji je nas napustio lice mesta, ali neće odgovarati ni taj prvi, ni ovaj iza njega, odnosno svi ovi iza. A šta se dešava, profesore, kada namerno izazovu udes? Upravo ovo što sam rekao. Prevarant stoji na raskrsnici sa prvenstvom prolaza i namerno pokaže rukom čoveku da ga propušta i onda ga ne propusti, nego ga udari. U tom slučaju sud će odlučivati na osnovu izjava i jednog i drugog i pokloniti veru onome kome sud poklanja veru, da li je bilo po tome kako... Na slobodno sudijsko uverenje. Ali, znači, ne znači da je uvek odgovoran onaj vozač koji je udario, ukoliko je situacija bila takva, pa mu sud poveruje da mu je vozač sa glavnog puta dozvolio, odnosno pokazao da prođe. I vaša uloga, vas kao veštaka tu i kako je nastalo uzročno-posledična veza. Mnogi automobili imaju i kamere sada, imaju i kamere na ulicama. Znači, tu sud zaista odlučuje, ali ne samo na osnovu izjava, već i na osnovu vašeg veštačenja, profesore. Često. Što se tiče kamera, one su objektivan dokaz i one se uvek primenjuju kad postoje video snimci same saobraćajne nezgode i na osnovu njih mi objektivno možemo vidjeti šta se stvarno dogodilo. Osim toga, ja recimo lično imam kameru koja je montirana u automobil, koja upisuje trenutno vreme sa mreže i trenutnu GPS poziciju, tako da nema uopšte dileme da li je taj snimak napravljen. Profesor, obezbedili, ali velika većina vozača to nema i oni su objektivno u takvim situacijama prepušteni. Ako nema spoljnih kamera, tamo saobraćajnih kamera koje policija kontroliše, oni su praktično prepušteni slobodnom sudijskom uverenju. Slobodnom sudijskom uverenju. Pa šta biste vi uradili? Kad god nemate dokaze za neko delo, onda sud odlučuje po slobodnom sudijskom uverenju. Znači, ovo ništa se ne razlikuje od drugih, da kažem, slučajeva i drugih uslova. Ukoliko nemamo objektivan dokaz, onda se primenjuju subjektivni dokazi koji su podložni proceni suda kome će dokazu pokloniti veru. I to nije ništa sporno, uklapa se u sve drugo. A ako ima kamera, onda je to objektivan dokaz. Onda je to već bolja, mnogo bolja varijanta. A jeste imali vi... Ja savjetujem svim vašim gledaocima da ugrade kameru u vozilo, jer tad izbegavaju primjenu tog, da kažem, subjektivnog procenjivanja i ostaje na snimku kamere. Puno vam hvala, profesore, što ste odvojili vreme za nas i nadamo se da su naši gledaoci čuli vaš savjet i da će ubrzo svi ugraditi kamere. GPS malo je skuplji, ali kada se dovede sve u neku ravan, mnogo jeftinije od nekih saobraćajnih... Ne znam da li je poznato vama, ali u Rusiji ne možete dobiti kasko osiguranje, neće da prihvati osiguravajuću društva ukoliko ne ugradite kameru, odnosno ukoliko kamera ne radi u vreme nastanka nezgode. Znači, to je nešto što je pretvara subjektivne doživljaje u objektivni dokaz i zbog toga i ja preporučujem svim vašim gledaocima da ugrade kamere, jer time izbjegavaju ako bi bilo, kad bi bilo i šta bi bilo. Hvala vam puno, profesore, na odvojenom vremenu i što ste posavetovali naše gledaoce. Čuli smo to, zaista vrlo problematična situacija. Mislim, to je posebna stvar dokazivanja sudskih postupaka. Pa bez očevidaca i bez kamera na licu mesta jako je teško dokazati. Imaju sada kompjuterski programi savremeni koji mogu da izanaliziraju saobraćajke i da vrlo precizno do najsitnijeg detalja je uzročno-posledične veze i veštaci sada vrlo lagano mogu uz pomoć, mada nisu to jeftina veštačenja, ali imaju koliko hoće, ima više desetina kompjuterskih programa. Izračunaju se parametri, potrebno je da je uviđaj izvršen dobro. I to će sud da radi? Radi, većina, pa evo, veštaci je neka ozbiljna. Većina tih nesreća je završila sa evropskim zapisnikom. Mislim, ne bavi se sud tom. Prevaranti biraju mesta gde rade takve stvari. Znači, ne rade svuda, gledaju gde nema kamere, gde je vidljivost, gde je specifično, kako se zove. I ne rade se gde su evropski zapisnici, tu je veća, skuplja je veštačenje, to uz pomoć kompjuterskih tehnologija i programa, nego što je šteta, ali... Kod ozbiljnih saobraćajki rade se kompjuterske... Ne rade oni ozbiljno, oni rade te male saobraćajke. Postoje nekoliko programa izuzetno. 500 evra To je ono što cirkuliše kao ostetni zahtev ovaj tip prevarana. I gledajte kod prevara osiguranja. Najčešće se otkrivaju prevare i procesuiraju u osiguranju. Nemojte da mislite da je to lako izvesti. Bilo je organizovanih grupa koje su to radili u sprezi, gde su imali i veštake, i policajce, i sve ostale. Inače, sami ovi građani kad to pokušavaju naivno i na taj naivan način da izvedu prouzrokovanjem štete, to možda se otkrije uz pomoć dobrih veštaka. Veštak mašinske struke, veštači uzročno-posljedičnu vezu i kako, šta su promene na materijalima, da li je moglo tim udarcima da se dogodi na način kako je ovaj opisao veštak saobraćaja. Pa to treba to veštačenje, gospodine Saviću, košta više nego taj auto koji je... Imao sam slučajeva da moje klijente koji su stvarno doživjeli saobraćajka, policija nije odradila kako treba veštačenje. I koliko je traje taj proces? 4-5 godina i osuđen čovjek. Osuđen čovjek za prevaru u osiguranju, a pao je s motora u okolini Ljiga i na kraju nam se, kad je sve završeno, pojavio se čovjek i javio mu se, ja sam te podigao, taj, takvo saobraćajka bila, ali ga nismo imali svedoka u trenutku kada je izrečena presuda. To je nevolja. Znači, čovjek je stvarno pao s motora i kažnjen je za prevaru u osiguranju, a mi smo se borili i angažovali i veštaka i imali smo veštaka i maštinske struke i saobraćajne struke. I ni manje ni više nego 5 godina. Ne, nije dobio. Dobio je uslovnu kaznu. Ne, 5 godina trajalo to dokazivanje. Pa da, dobio uslovnu kaznu i to je neverovatno. Imali smo i stručne saradnike, najbolje veštake, saobraćajne struke, saradnike profesora Vujanića baš u tom predmetu i nismo uspeli da sprečimo čoveka da kazne koji je stvarno doživeo saobraćajku i povredu i motora, jer policija to već je bila ogromna kiša u Ljigu, nije odradila uviđaj kako treba i mi smo bili vezanih ruku, a svedok se naknadno pojavio tek kad je sve završeno. Jer smo mi davali oglase u svim dnevnim novinama, svuda po društvenim mrežama, da nam se javi svedok. I on se javio posle 5 godina. Pa, kad je negdje napasao da ga traži. Pa nije znao ranije. Što se nije javio odmah? Pa, to je sad... Ajmo mi da čujemo sad za još jedan vid prevare, takozvana nigerijska prevara. Šta to u stvari znači? Čućemo od gospodina Stanislava Dukića, bivšeg tužioca, sada advokata. Dobar dan vam želim, gospodine Dukiću. Hvala vam što ste odvojili vreme da čujemo o čemu se radi kada je ova prevara u pitanju. Dobar dan. Evo, u nekom prethodnom periodu ja sam bio viši tužilac u Novom Pazaru i kod mene su došli policajci s jednom, da kažem, relativno čudnom pričom, da se tu pojavljuje čovjek koji farba novac i na taj način ga uveličava. Odnosno uveličava sumu. Kako se to radi? Tako što pozove neko ko je potencijalna žrtva, zatim mu traži od njega jednu novčanicu od 100 eura, složi nju, pa složi 2 papira bela, pospe nekim prahom, zatvori, sačeka 10-ak minuta, i izvadi 3 novčanice od po 100 evra. Jednu vraća onom koji je uložio, daje mu još jednu koja je njegova zarada, a zatim mu daje, on zadržava jednu i kaže to je pošteno. I naravno u startu mi je čudno. Prvo te novčanice naravno ne mogu da imaju sve iste serijske brojeve kako to. I krenemo u operativnu obradu, otkrijemo da on to radi na više mjesta u Srbiji. Na kraju je ispalo da je najmanje novca tom u Pazaru uzeo, najviše čini mi se nekom čoveku u Mionici. Nakon toga on njemu kaže, hajde, sad nemam više ovih hemikalija koje mi trebaju, ali ajde doći ću za 10 dana, ti spremi, glupo je da radimo ovako na 100 eura, spremi 10, 20, 30 hiljada eura, pa ćemo mi to sve da uradimo. I ovaj čovek, naravno, poveruje da će to tako da bude kad je već jednom uzeo 100 eura ni za šta i daje mu 20.000 €, on to lepo složi, ide novčanica, pa beo papir, pa novčanica, pa beo papir i tako sve zatvori u jednu kesu i kaže sad ovo, pošto je veća količina, mora da stoji 10-ak dana. Ono što je specifično tu, što je taj izvršilac čovek koji ima po mojoj proceni 180 do 200 kila otprilike. I ljudi se malo skoncentrišu na njegov izgled, malo s njim u društvu je još jedan crnac, Francuz. I ljudi malo gledaju kako se sve to dešava, tu ide čitava neka priča, scene oni stvaraju i on odlazi, čovjek kaže ovom stavi to na hladno mesto. Ovaj tih svojih 20.000 € za koje veruje da je to, ovaj u stvari u startu zamenio te pakete, imao je spremljen drugi paket, stavlja mu, daje mu i on stavlja mu zamrzivač. Rekao mu je hladno mesto. Ovaj dolazi posle 7 dana kako su se dogovorili, hajde, daj da vidim. Ovaj kaže, gde si to stavio, evo tu je na hladnom mestu zamrzivaču. Joj, pa nisam ti rekao toliko hladno, pa trebalo je da bude u frižideru, sad moram da nabavim novu kemikaliju, ona košta 10.000 €, šta ću da radim? I ovaj, šta će čovek, da još 10.000 € da on nabavi tu novu kemikaliju, ali kaže sad stavi u frižider i za 7 dana ja dolazim. 7. dana njega nema, dolazi posle 15 dana, ovo je još uvek u frižideru, on, čovek je već počinje da sumnja, izbezumljen je i daje mu, pošto mu se ovaj ne javlja na telefon, on u to vreme ajde i da pogleda šta je, pa malo pocepa tu kesu da pogleda i vidi stvarno papir, čini mu se da je sve crno-belo, ali nema veze, ajde neka ga. I ovaj dolazi posle 15 dana i kaže dobro da vidimo šta imamo tu, pogleda ono, pa kažeš ko je ovo pocepao, pa kaže ja sam, znaš ti se nisi javljao, ma kakve veze ima što se nisi javljao, ja nisam stigao, ajde sad imamo problem, pustio si vazduh. Sad to ništa ne može, moram da nađem novu kemikaliju, a ta košta 20.000 €. I ovaj kud je stavio svojih 50, pa dao još 10, pa još 20, ajde da, šta će, da njemu još 20.000 €, ovaj odlazi i više se ne pojavi. Na kraju, mi, pošto smo preko mera saznali da je taj čovek u tu i tu, dolazimo kod njega sa policijom i pitamo je li imate vi neki paket. On prvo negira, ovako, onako, zna da to nije nešto legalno, ali na kraju priznaje. Izvadimo mi paket i unutra su sve novčanice koje su crno-bele. Samo fotokopije pravih novčanica. Nema ni jedne prave. I onda mu kažemo da je prevaren, da ovako, da onako. A njegovo pitanje je, ajde da pogledamo još jednom, možda ima neka prava. Tako da to je... Gospodine Dukić, je li uhvaćen taj prevarant? Da, da, jeste. Potpisao sam i sporazum s njim, 4 godine i 10 meseci je dobio zatvor. Nesretnik od pare te koje mu je uzeo. E, to je, vodili smo finansijsku istragu, našli smo nešto imovine, ta imovina je prodata, uzeli smo mu, ne znam, neke džipove, automobile, znam da je, čini mi se, jedan, onaj američki veliki džip, zaboravio sam kako se zove, uzela je žandarmerija, još neke automobile, to je 100.000 € recimo da smo uspeli da nađemo imovine, a šteta je oko 200.000 €. Taj nesretnik nešto za uzvrat, taj koji je ušao u tu priču, oštećeni. Pa sad ja to ne znam, mi kad smo potpisivali sporazum, oštećeni je pozvan da se na da u parničnom postupku ostvaruje svoj imovinsko-pravni zahtev i to je to. Koliko je on uspeo da naplati, znači oduzeta je neka imovina, znam da nije bilo da se sve pokrije, ali deo jeste sigurno. Gospodine Dukiću, hvala vam lepo. Ovo nije baš bilo u štampi, nije se baš pričalo niti znalo mnogo o ovome što ste vi imali kao slučaj u vašoj praksi. Što se dešava u Novom Pazaru, Aranđelovcu i Mionici, da je bilo u Beogradu, sigurno bi bilo. Da, da, najverovatnije. Hvala vam puno što ste bili gosti, što ste odvojili vreme za nas. Puno vam hvala. Ne žele da se to iznese. Ja znam, imam jedan slučaj, isto znam da je kolega jedan imao slučaj moj i pričao mi je. Došao me čovek i rekao, ulazi mi čovek, jedan od bogatijih Srba, viđenijih, i kaže, prevario me jedan tip koji je imao dvorac u zakupu, poslugu, i rekao mi je da očekuje nasledstvo, treba da plati samo sudske takse i da odrobi neke milione evra iz inostranstva. Pokazao mi pune torbe para koje je pripremio za advokate, za sudske takse, i tražio mi ogromnu sumu novca. I ja sam mu dao. I ispostavilo se da je čovjek prevario ne njega, ovog tog koji se pojavio kod advokata, već još 10 drugih ljudi, i to su ogromne svote bile prevare. I neki nisu želeli uopšte, pošto su napravili neku mini ovu istragu njihove imovine finansijsku, ustanovili da on više na sebe nema nešto mnogo imovine da se vodi, nisu čak želeli da se pojave kao oštećeni u krivičnom postupku, nego su rekli džabati sve, ali je taj osuđen isto. Teško je obeštetiti ljude koji su postanu žrtve ovakvih prevara, jer ti kriminalci ne samo što razmišljaju kako da prevare, nego kako i da zatru tragove i kako da ne obeštete prevarene. Znači, to je jedan kompletan sistem u njihovog delovanja i dejstvovanja u kojem su oštećeni. Da, ali u ovom slučaju prevaren je prevarant, jer je on hteo da prevari time što hteo da falsifikuje svoje novce. Upravo ona dilema o kojoj smo pričali, da li su prevareni naivni ili naivni i pohlepni. Ili pohlepni, da. Ali eto, nije radila hemikalija. Ja se slažem. Možda je moglo da bude nešto, da su probali još jednom s novom hemikaliju. Da nije uvek finansijski moment. Upravo ono što doktorka pričala, ima tu ljudi koji prosto sebi daju na značaj su nekog uspeli da prevare. To ne mogu da budu neke milionske prevare, to mogu da budu neke sitne prevare, ili eto, on je ispao mnogo pametno, on je njega prevario za tih 100 evra ili tako nešto. Znači, ima tu i nekoj psihološkoj strani ljudi, nije sve samo u novcu. Naša lična ideja o našoj važnosti i vrednosti. Kada se sve ogoli, što može da nam bude racionalizovano ili relevantno, mi dolazimo do onog suštinskog pitanja da li sam ja važan i da li sam ja vredan. Važan sebi i važan drugima. Vredan sebi i vredan drugima. Tako da je to pitanje vrednosti. Ne materijalne, nego mog bića. Doktorko Mišev, zloupotreba društvenih mreža je noćna mora mnogih javnih ličnosti. Puno puta se to desi i krivicom tih javnih ličnosti, objavljivanjem svojih fotografija, snimanjem onih niskobudžetnih filmova, kućnih i tako dalje. I onda dođu pod udar ucenjivača, prevaranata. Pa, ja mislim da... A ima i onih slučajeva kada se zloupotrebi nečiji profil kao za reklamiranje nekih melema, lekova i tako dalje. Pre jedno pola godine zvala me direktorka jedne osnovne škole. Ona je sa suprugom otišla da pogleda stan koji su hteli da kupe. Dala broj telefona, došla sa mužem, dala. Čovjek pokazao stan, sve to super. Nisu se odlučili za taj stan. Posle nedelju dana počinju da je zovu i da traže usluge nepristojne, da bi se ispostavilo da sa njenom slikom, sa njenim tim brojem telefonom napravljen porno sajt koja nudi usluge. Znači, postoje takve vrste prevara. A kada su u pitanju, da kažem, te estradne ličnosti koje stvarno sve daju na izvolite, nekako čini mi se od onog Severinog spota da to više nema toliki značaj. Ja se mnogo više brinem za ovu današnju decu. Ja sam i prošle godine i ove godine predajem po školama upravo sajber bezbednost. Deca na to mnogo nasedaju. Znate, neka devojčica, ne mnogo upečatljiva, piše neki prelepi dečko sa nekog profila, ona odlazi, priča mu, šalje mu slike, onda on preti, traži pare. Imali smo slučaj jedne devojčice od 12 godina koja je imala slike sa dečkom i ona ga ostavi. On je nju ucenjivao nekih dobre 2-3 meseca sa tim slikama da će da pokaže njenim roditeljima. Ona je bila iz siromašnije porodice, morala je svake nedelje 1000 dinara da donese. Ona je rekla, ja nemam, kaže, ja ću dam tvojim roditeljima, daću drugarima, svi će vidjeti. Ona je morala jadna 1000 dinara da odvaja, znači da ne jede užinu, da mu nosi, da bi roditelji posle 2 meseca primetili da je dete naglo smršalo. I pod pritiskom devojčica je rekla šta se desilo, našla tog dečaka i tako dalje, on je izbačen iz te škole. Tako da tu ima mnogo tih prevara. Da ne pričam, evo, moj generalni savjet, kad god se upoznajete to preko društvenih mreža, kad dajete svoje lične podatke, ako idete da se upoznajete, vodite druga, vodite drugaricu, nikad nemoj idete sami. Znači, danas je to savremeno, danas više nikom ne prelazi u kafiću, nego sve to preko društvenih mreža. Svi smo lepi, svi smo srećni na društvenim mrežama, to je sijaset nekih slika, nekih događaja i nažalost kažem, mnogo se to spustilo kako ove devojčice danas sa 13-14 godina izgledaju kao da imaju 17-18 godina i dečaci su naravno također često obmanuti sa nekim slikama drugih devojčica i tako dalje, a sve u svrhu upravo tog snimanja, slikanja i tako dalje. Imali smo i slučaje pedofilije i tako da je, kažem, mnogo opasno. Postoje aplikacije da se zaštite deca. Roditelji često to ne vode računa. Često dete kaže da je na igrice, a u stvari možda čato, jer tako te društvene mreže gde se igraju igrice također, gde njih nekoliko učestvuje, to imate ozbiljani mobbing dece, vređanje, gde imali ste i samoubistva i tako dalje. U Americi je to dovedeno do tog nivoa. Ovdje kod nas za sada je, evo ja ću vam kažem u Beogradu, negdje oko 20% dece doživjelo neku vrstu nasilja i zloupotreba. U Americi je to došlo do nekih 70-80% i oni imaju bukvalno aplikacije. Roditelji možda da plate te aplikacije koje će da ugrade deci na telefon, na kompjuter, koji će da prepoznaju laži, vređanje, seksualne neke insinuacije i na taj način obaveštavaju roditelje i roditelj onda proverava telefon. Znate, niko od nas nema vremena da non stop. Recimo imate aplikaciju kalkulator. Da li bi neko pogledao kalkulator detetu na telefon? Ne bi nikad niko. Kalkulator je ozbiljna aplikacija za razmenu slika koja se navodno uništavaju čim se pošalju. Znači, da odmah bude jasno, ništa što pošaljete u etar, što pošaljete na internet se nikada ne briše trajno. Onog trenutka ostaje negde u nekoj pozadini, inače nikada naše odeljenje i drugo odeljenje za visokotehnološki kriminal ne bi došli do nekih podataka. To što vi obraćate na telefonu, da samo slikate na telefonu i da niste na internetu, to ostaje na telefonu. Onog trenutka, da li je poruka, da li je slika, onog trenutka kad bilo kome, bilo kad pošaljete, ne postoji način da ona bude uništena, ona stoji negde, da kažem, u jednom... U skladištu. Tačno. Tako da, evo, ja apelujem i na roditelje i na sve one mlade ljude koji vole da šalju te slike, da šeruju, iako to ovako lično i moderno i savremeno, da vode računa, jer uvek je to negde stoji. Također, nikad ne možete da zabranite da drugim telefonom. Imate sada na aplikacije da vam stiže obaveštenje ako neko napravi screenshot. Vi možete drugim telefonom da slikate. Tako da, kažem, ne postoji još uvek kod nas te dovoljno bezbednostne aplikacije da spreče to zloupotrebe. Imali smo i razne afere sa raznim našim pevačicima, fudbalerima i tako dalje. I, nažalost, smo dosta postali imuni na to, ali, kažem, ono što je na udaru, to su naša deca i naši mladi ljudi koji mogu s tim da imaju ozbiljne probleme. A ono kao moderno je, pa kako reče doktorka, što je moderno nije uvek i prihvatljivo. Upravo to, kreće se pa kao... Mi se moramo truditi i boriti protiv toga da promenimo modu. Prvo šta je uopšte, budi Bog s nama šta je moderno, da je to lepo, da je to smisleno. Mi moramo, izvinite, opovrgnuti ruglu svako ko tako nešto uopšte pusti u etar da je moderno. Ja veoma često kažem da za današnji granični poremećaj ličnosti je odgovoran, zaslužan, kako god, ni više, ni manje, nego baš upravo moja stručna lica iz moje oblasti. Ja i ostala stručna lica koja ćutimo, uporno ćutimo i poštujemo nekakva ljudska prava onih koji su bezobrazni, poremećeni i ostalo i ne nazivamo stvari svojim imenom. Ma ne može on zato što je poremećen da bude negovan. Ne može, pogotovo ako šteti drugima. Mnogo veća i medijska i svaka druga pažnja na žrtvi. Znači, da li je porodično nasilje, da li je ovo vršnjačko nasilje, da li su prevare. Mene je sramota jer sam prevarena, mene je sramota jer me je tukao muž, mene je sramota jer sam dobio... Znači, nekako se prebacilo na žrtvu i imate ime i prezime žrtve i to se po svim medijima. Imali ste 30 nekih hiljada natpisa u zadnjih 3-4 godine samo kad je pitanju porodično nasilje. Umesto da se bavimo nasilnikom, šta je taj radio, ono što vi kažete, šta je ta granična vrednost, dokle trpimo. Znate, ono, pusti ga, on je nezgodan, on je i taj nezgodan i taj što ga pustite te tako, jer eto, trpimo da je bezobrazan i bahat, sutra tuče ženu, tuče decu, postane kriminalac, prevarant ili ko zna šta. E, to je upravo taj sistem vrednosti koji kod nas totalno poremećen. Ja se trudim da na svojim predavanjima pričam o nasilnicima, o prevarantima, o kriminalcima, ne o žrtvama. Žrtva može da bude svako. A ipak, da biste bili jedan prevarant, jedan kriminalac, ipak mora da postoji neka određena struktura ličnosti. A ipak oni imaju unutar svoje ličnosti poprilično stida, verovali ili ne. Zato se oni i organizuju da prevare one kod koji će ta prevara lakše da prođe i koji neće da se brane. Ovo je mnogo bitna tema. Šta se desilo na kraju sa COVID bolnicama? To je prazno. Evo, ja sam već 2-3 puta na javnom servisu komentarisala. Ja mislim da sam ja jedina od tih nekih stručnih lica. Voljela bih da nisam. Ali zašto se one ne pretvore u ludnice? Ludnice? Ne, nije to isto što psihijatrijska bolnica za lečenje bolesti psihijatrijske, nego baš ludnica koja će biti usko specijalizovana za novu bolest graničnih poremećaja ličnosti. Pošto ih njih tako puno, a oni se, ipak stide da se leče, oni nikad ne dolaze na lečenje, oni se smrtno plaše ludila psihijatara i slično, i onda da li će biti zloupotreba toga? Pa zašto služe ti psihijatri koji su stručna lica da oni odrede šta jeste ili nije u tom pravcu i da lepo budeš zatvoren? Znači, tuko si jednom ženu. Bre, zatvoren si, bre, u ludnici i žigo san da si u ludnici. E, to je ta stigma kada je psihijatrija u pitanju čega se ljudi boje. Ali će se tu pojaviti te za zaštitu ljudskih prava. E, pa ne, ali to su te organizacije koje nam štete. I mi moramo konačno organizacije zaštite ljudskih prava da nazovemo takođe sektama, jer to zapravo jesu, jer uništavaju ono što je zdrav razum. Pa postali su poligon za sve moguće zloupotrebe. Sve moguće. Ja bih sad išla i dalje, ima tu nekih tema koje tek neće otvoriti jer nastaće bukvalno krvoproliće, ali i teme seksualnosti. Tome da ne pričamo, da ih ne bi uvredili. Ali niko se ovde ne zalaže da bilo ko koga dira. Svako nek radi šta hoće u okviru svojih 4 zida. Ali te ljudska prava, parade i te budalaštine, molim vas. Pa ne, ali vidite, ja sam postavio... Amerikanci nameću seksualno pravilo da pedofilija bude sloboda seksualnog izbora. To je prvo počelo iz Holandije. Da ne idemo dalje, dotvorit ćemo novu temu, tražimo dosta. Dobro, ali sad Amerikanci zvanično to nameću. Ali evo, samo jedno, ono što sam ja postavio u jednom trenutku kao pitanje. Sada je dovoljno da se vi pojavite u nekoj državnoj ustanovi odgovarajućeg tipa i kažete ja više se ne osjećam kao muško, ja sam od danas žensko. E sad, i to je vaše pravo. Tako da, kada je u pitanju, kada je recimo osuđeni kriminalac, koji treba da ide na izdržavanje zatvorske kazne. I došao čovjek i kaže, ja više nisam muško, ja sam žensko. U koji zatvor će ga smestiti? Ga smeste u koji god hoće, ali neko odgovara za delo Guto za koje je osuđen. Pa znate šta, samo moment. Ne možete da ga, jer ste mu narušili ljudska prava, jer on više ne osjeća se i nije muško. Izvinite, samo sekund jedan. Vi niste sigurno upoznati sa jednim elementom. Ja sam bila doktorka CZ-a 2 godine, od 2018. do 2020. Istanbulska konvencija. Ste vi upoznati šta je to? Kako ne? Pa sam ja doktorka zabavišta ili zatvora? Čega zapravo? Dakle, Istanbulske konvencije, razna ljudska prava za zatvorenike. I ti tamo trebaš kakav VMA koji ja kao lekar okrenem i oni me pitaju, doktorka, kad želite sutra ili prek sutra magnetnu rezonancu za vašeg osuđenika? A za našu majku, babu, tetku, teču ili koga god čekat ćemo 6, 7, 12 meseci. Koja, bre, ljudska prava, bre? Koja je Istanbulska konvencija za neko koji je činio i ponavlja dela? Pa nekim kupe magnetnu rezonancu da imaju u CZ-u i gotovo. Ali evo, vraćamo se na temu zaštite ljudskih prava i gde zapravo to prelazi granice zdravog razuma. Pa to je, doktorka, nekritičko prihvatanje svih nekih zakona koji su nama nametnuti posle... Pa dobro, nisu svi, da vam kažem... Svi su nametnuti nasilno guto posle 5. oktobra. I oni su nekritički, nisu prihvaćeni, obrađeni, nego to je samo ulazilo onako... Srce ima izuzetno dobrih rešenja i... kod izvršenja krivičnih sankcija. Pa to dobra rješenja ima da bi prošla ova loša. Bude nešto odobri da se proguri ono loše. Da, mnogo bi to dugo trajalo. Mnogo bi dugo trajalo, ali i da ne ulazimo u te polemike, nema veze sa osnovnom temom. Tako je, slažem se. Slažem se, ali ovdje ipak pričamo o životnim situacijama. Zbog pravne struke morao sam samo iz tog razloga, mada ja uočavam... Evo vi iz pravne struke recite... Itekako tu ima sa osnovnom temom vrlo kontakta, a to su prevare. Šta tebi se isplati da napraviš krivično delo, da odeš u CZ da bi imao obrok, spavanje, čitaš knjigu, pregled na VMA, sutra kad hoćeš. I to odeš u ženski deo zatvora. I odeš još u ženski deo zatvora, pa Milina, pa to je prevara. Ali gospodine Saviću, evo vas kao pravnika da pitam. Koliko je teško sastaviti optužnicu za prevaranta, a da ona bude toliko jaka da ne bude, da prođe na sudu, da je neoborena? Nije lako, jer ta prevara se sastoji iz više delova. Tu postoji dovođenje u zabludu, lažno prikazivanje i držanje u zabludi, pa onda im i treba dokazati i uzročno posledičnu vezu, da postoji šteta, da protivpravna imovinska korist. Mnogo elemenata tu ima kojih treba složiti. I mnogo rupa u zakonu. I treba imati, nema mnogo rupa, sudska praksa sada to reguliše dosta dobro. Znači, mi imamo tu došla tužilaštva kada su u pitanju prevare, često zatvore oči i kažu, ma goni ga u parnici, zašto si došao u situaciju da budeš prevaren, i često ne procesuiraju jer je mnogo veliki obim toga. Iako je očita prevara, oni ne procesuiraju, nego kažu idi u parnicu pa rešavaj, to je imovinsko-pravni odnos između vas dvoje, ono što je rekao Pop, poznavali ste se, pa što nisi otvorio četvore oči, ali u principu ja sam imao slučaj gde je žena udala se za jednog starijeg čoveka, taj stariji čovek je imao svog sestrića u Australiji koji je bio dobrostojeći. I onda su oni njemu rekli, ajde ti nama kupi jedno imanje, kupit ćemo mi tebi, slali mu slike imanja, ugovore, sve ostalo. Čovjek je poslao 300.000 australijskih dolara ili više. I ujak ga prevario. I ujak dobio... I ujna. Nisu kupili zemlju, nisu imanja, ujak je umro. Ova je uzela, koja je organizovala celu prevaru, sklonila sve pare, osuđena je na neku i zatvorsku kaznu, ni sudske troškove sudskog postupka nije pratila. U parnici smo je tužili za povraćaj novca. Kada smo krenuli da naplatimo sudske troškove, znate šta su popisali izvršitelji? 2 TV vitrine, jedan sto, jedan pokvareni usisivač. A ostalo ujka odno u grob. Ostalo ujka odno u grob, a ona je našla mlađeg s kojim živi i potrošila novac. Kako je uzela sa ujkom, tako je ovamo. U međuvremenu je verovatno, kažu, kupila i deci neke stanove, pa nije baš sve proćerdala. Ali to su strašne te stvari kako mi smo krivično je procesuirali, uspeli da ishodujemo krivičnu presudu. I na kraju to je trajalo 4-5 godina sudski postupak. A ujka se spasio te krivične odgovornosti. Ujka je tu izbegao i krivičnu odgovornost, mada mislim da kod njega nije ni bilo elemenata, ni namere, niti on je iskorišćen tu kao tupo oružje. Da, moguće, svašta. Ali ono na čemu smo svi onako slabi, to su prevare kada su penzioneri u pitanju. A vrlo su česte, jer su penzioneri vrlo često na meti ti prevaranata, jer tada oni krenu na njih sa nekim srceparajućim pričama, sa ovim, s onim, i ti ljudi vrlo često iz naivnosti i neznanja završe kao žrtve prevaranata. Kako oni da se, gospodine Saviću, bore sa njima na sudskim procesima, sa penzijama, kakve su im takve? Šta njih? Parnično, da bi pokrenuli parnicu, treba platiti sudsku taksu, treba da angažujete advokata, uglavnom pristup sudu je to taj problem, kako omogućiti pristup sudu, to je ono baš jedno od univerzalnih ljudskih prava, da i oni siromašni mogu... Opet ti oko ljudskih prava. Pa, mora da im se omogući da dobiju to siromaško pravo, ali da bi ga dobili mora da nema pokretne imovine na sebi, da su mu primanja mala, ispod zagarantovanih, i teško se dokazuje i teško se priznaje, jer država neće da snosi troškove takvih postupaka. I da bi se ti sudio sada, moraš da imaš pare. I to ti je jednostavno... Ako nemaš pare, pomiri se sa sudbinom i kaži... A i ako imaš pare, kad su u pitanju prevare, moje iskustvo je... Potrošiš na nešto drugo. Moje iskustvo je, ishodovao sam presude za 3-4 prevaranta, troškove sudskog postupka... Jeste ih branili ili ste branili žrtve? Žrtve. A imao sam i da sam ih branio i njih. Jeste ih odbranili? U 2-3 slučaja jesam. Jel vas grize savest? Pa kad je u pitanju onaj predmet sa početka suđenja, da sam dobio mail sa početka ulaska u sudio, i tekako me grize savest, jer ja sam mom prijatelju rekao, ma taj će ti kupiti i uvesti ovce. Znači vi ste posredovali u toj prevari. I bio sam svedok čak na kraju na tom suđenju, zato nisam bio punomoćnik. Ali bez ikakve odgovornosti. Bez ikakve odgovornosti, ali... Nagovorili ste prijatelja da bude prevaren i nikom ništa. Ne, napisao sam vrhunsku parničnu tužbu koja je uspela i krivičnu prijavu. I uspeo da obezbedim da ovaj ne proda stan u Novom Sadu da bi se prijatelj naplatio. To je jedan od retkih slučajeva gde sam uspeo... Da se naplatio prijatelj? Naplatit će se, jer... Dobro, naplatit će se, znači nije se naplatio. Da, sigurno se naplaćuje. Pritom nisam ja garanto, još 3 čoveka koji su bili sa mnom u toj zemlji, koji su upoznali te ljude, su rekli pa ovaj je divan čovek, neizmerno pomaže Srbima, našim ljudima, Srbim poslovan, može da ti nabavi šta god hoćeš, da ti napravi cene i ostalo, a kad na kraju dođeš... Da ne kažem šta. Doktorko Milanović, kakav je profil žrtve? Opisali ste dosta jako precizno i pedantno ove prevarante, a žrtva? Pa žrtva pod broj 1 pre svega može da ima jednu vrlo ovako dečiju strukturu ličnosti, jednu vrlo nerazvijenu, infantilnu, neopreznu, ali može da ima i narcističku. Postoji opet u tim graničnim, koje ja sad danas uzela granične pa granične. U tim graničnih ljudi postoje borderline i postoje narcisi. Kod narcisa imamo grandiozne narcise, to su oni što varaju, a imamo i one ranjive narcise, to su oni što su jadni prevareni. Ali to je opet ta, mogu slobodno reći, ljudska glupost koja je zajedno sa kosmosom i bezobrazlukom jedino neograničena. I onda taj narcis, ranjivi, veoma često da bi ispao u pravu ili da bi nešto bilo njegovo, srlja u budalaštinu, u glupost, iako da negde do nekle možda čak i zna da to nije put i pravac, ali ide u pravcu čak i da bude žrtva, da bi bio žrtva sopstvene istine. Dakle, svakako ono što je karakteristično, odnosno zajedničko i za tu infantilnu strukturu i za ovog ranjivog narcisa, jeste nekritičnost i neuvid. To su dve psihijatrijske strukture koje se opisuju, a to je da nisi dovoljno u rasuđivanju kritičkog mišljenja. Dakle, moramo da imamo razvijenu, pre svega, dobru pažnju. Pažnja je osnov da bi skupili podatke koje onda treba da obradimo, percepciju, pa da donesemo neko mišljenje, pa da se bavimo i tim našim pamćenjem, pa sve to zajedno sublimira tu jednu inteligenciju, što znači da sve to upućuje da treba da koristimo mozak. Razlika između toga da ne koristimo mozak ili nemamo mozak ne postoji. Ako ga ne koristiš, to je isto kao da ga nemaš. Dakle, ja uvek upućujem i onda mi nekad neki pacijenti, klijenti kažu pa to je mnogo teško. Ali posljedice onog, kad živiš onako kako ti prija, to je spontano, automatski, tako nekako kao bubreg u loju, posljedice toga, pa i te ih prevara, su mnogo kompleksnije, teže nego da koristiš mozak, što ti je, jel te, teško. Dakle, upućivanje je uvek da se koristi mozak, jer nam on za to i služi, zato nam je i dat. Ima jedna dobra teorija gde kažu da je optimizam loš način mišljenja koji može da odvede ljude u vrlo loše situacije. Apsolutno. Da je pesimistički način mišljenja najbolji, najracionalniji... Ne, složim se, ne. Jedan racionalizam je... Ne pesimizam duhovni, ne narcisoidni. Ne, pesimizam se danas tretira kao kritičko mišljenje. Znači, da dobro razmisliš o nekim stvarima pre nego što ih usvojiš ili primjeniš. Ja ne bih to nikako nazvala pesimizmom, jer pesimizam sam po sebi podrazumeva da imaš... Pa nisu... Ja sam svašta pročitala, a nemaju pojma šta pišu. Znači, pesimizam... Nemojte tako, ovdje su... Čekajte, pa pročitajte to, pa onda možete tako da govorite. Dobro, svašta se i piše, zaista. Pa ne može pesimizam da bude da kreneš od nule. Pesimizam sam po sebi je minus. Pesimizam nešto čuješ. Ali ja zauzimam takav stav. Ne a priori nešto da prihvatim, nego dobro razmislim, vidim i tako dalje. Kritičko mišljenje nije pesimističko, tačka. Pesimizam je minus, optimizam je plus, a nama treba pozitivna nula. Ako to napiše jedan Milo Lompar, ne bi se složio sa vama. Pa izvinite, ja sam, evo, nek dođe da mi objasni i stvarno ne znam što znači pesimističko i racionalno. Šta je, treba se razvijati rizika pa i meni. Bavi malo drugačijim stvarima. Pošto smo došli sporo do kraja emisije, gospodine Saviću, šta biste vi poručili našim gledalcima kada su u pitanju prevare? Kako da se čuvaju, šta je osnovno? Od doktorke Milanović smo čuli. Razmišljajte, koristite mozak ako ga imate. To je upravo i ne budite pohlepni. Proverite, ako vam neko nudi brzu zaradu, da mu treba, date mu 1000 evra da bi dobili 20, da bi on završio stavinski postupak, tu nešto nije u redu. On će ga završiti bez tih vaših 1000 evra. Morate biti spremni, da se odgovorite na takve izazove, da nemate aspiracije za brzu zaradu, jer sve što je brzo, to je i kuso. I nema zarada... Nema hleba bez motike, drugim rečima. Jeste, to je i rekla i doktorka, ali pazite, i jedna stvar koja treba... Postoji jedan niz prevara koji se odnosi na kriminal belih okrova ratnika, koji se odnosi na kriminal u izvršnoj vlasti, u velikim korporacijama. Nema toga kod nas, nemoj to staviti. Taj je mnogo opasniji i gledajte, kad smo govorili o opravdanju... U socijalizmu nema narkomanije, nemoj to da radite. Kad smo govorili o tome kako pravdaju ovi prevaranti svoja dela i svoje ponašanje, oni kad ih uhapse i kad ih osude, i kad odete u zatvorni, kažu ti, to je i posljedica zatvorske subkulture, evo vidite, pravi oni veliki kriminalci su na slobodi, a mi smo mučenici ovdje na izvršenju krivične sankcije, patimo se i bit ćemo... Pa teško je naći neko koji tamo u tim zavodio ko će reći da je kriv. Uglavnom su sve nevini tamo. Pa i to je deo zatvorske subkulture da se stvara ta pretpostavka, da oni međusobno... Prevare gdje su velike sume, izvini, samo ovo da kažem, ovo što je da se nadoveže na Savketa, gdje su velike novčane prevare bile, gdje su oštećeni ljudi, kompanije, za kobno su se završavale nekad po te prevarante. Znaš na što mislim? Bili su i ubijani, i kidnapovani, i porodice. Posledice tu mogu biti jako loše. Ali to ljudi ne razmišljaju dok traje. Kad dođe do... Obično prevara povlači niz drugih krivičnih dela. Sam prevarant počini u sticaju više krivičnih dela, falsifikovanja ili nekih drugih sličnih dela. Prevarnih radnji. Ali potom i on neretko postane... žrtva može da bude i čak ovo što si rekao. Događalo se, ja znam u nekim slučajevima, doduše ne kod nas, da prevarante baš kidnapuju i izvrše oni pravdu na svoj način. Jedan naš veliki, što bi rekli ovi iz ovih Pinkovih serija, biznismen jedan veliki naš je kupio sliku od lopova, od ovih pantera i platio je, dogovor je bilo 64.000 evra da se plati slika. On je dao 34.000, kad su mu tražili drugu polovinu, ono bilo laku noć, vaši, sačekaju ga ispred kuće, ali je preživeo, sva sreća. Eto, Pa dobro, prevaran. Pa to kažem, dođe đavo po svoje uvek. Na kraju krajeva, kao zaključak, možda se kaže da se prevaran isplati. Ne, nikako, Guto, sigurno. Kad tad? Doktorko Mišev, šta biste vi poručili? Vi ste veliki stručnjak i za sajber bezbednosti. Uopšte, šta biste poručili našim gledalcima? Pa prvo bi trebalo zaista sa naučne strane da se naprave i nivo, jedan ozbiljan grafikon vrste prevara i načine prevara, ali u suštini vodite računa s kim sarađujete. Ne verujte ljudima, znači ne pristajte da plaćate ništa unapred, nego tek po preuzetoj primjenoj robi. Raspitajte se, otkucajte ime. Imali smo mi lažnog doktora na Zvezdari koji je pravio rane ljudima, isto obećavao. Znači, raspitajte se malo o internetu. Pa bio i Sava Mesar na Terazijama i on je bio. Raspitajte se s kim sarađujete, uvek se pojavi ime. Znači, svaka prevara, uvek postoje forum i ja čak i kad idem kod lekara ukucam da li neko nešto rekao za tog lekara, kakvi su komentari. Tako da, eto, postoje neki, da kažemo, lakši načini, ali pre svega nemoj budete pohlepni i nemojte mnogo da verujete ljudima. Dobro, ta pohlepa, to je i stvar karaktera. Gospodine Popoviću, vi kao bivši policajac, kako biste vi poruku poslali upozoravajuću? Pa samo da ljudi, što kaže doktorka, da uključe i aktiviraju svoje moždane vijuge i da taj, sad to je karakterna crta ličnosti, pohlepa, alavost, to je teško kod tih ljudi koji su takvi, teško to obuzdati. Eto. To je po meni, ta dva elementa nekako kad bi ljudi mogli da savladaju, to bi dobro bilo. Nešto sam htio, dr. Milanović, vas... I naravno, po meni, država mora stvoriti takve mehanizme na bilo koji način da se ti prevareni ljudi, baš onako što si ti spomenuo, posebno ovi penzioneri ili tako neke kategorije ljudi, da, zaista, jeste da se nađe neki način da se koliko toliko obeštete i eto, ne znam. Činjenica je da i među tim prevarantima postoje neki koji su moralniji od drugih, kao i kod ovih lopova. Oni najnemoralniji, oni rade po... Džeparoši 80. godina pošaljeti na adresu ličnu kartu ili ako si imao pasoš. Pošaljeti na sanduče kući. Ono, novčanik ti uradio... Dobro, ali kažem ti, džeparoši koji su najniža ta lopovska kategorija, ipak... Imaju nekog su imali... Jeste, ne džepare penzionere. Tako i ovi koji varaju penzionere, to je onako najniža moralna kategorija ljudi i ti prevaranata. Poštovani gledalci, došli smo do kraja današnje emisije. Hvala vam, ali za kraj sam samo ono što sam propustio da pitam doktorku Milanović, a radi se oko onih društvenih mreža i onih problematičnih sadržaja. Na kraju krajeva to urade osobe dobrovoljno. Kakve su to osobe koje imaju potrebu da neku svoju intimu na taj način ovekoveče? Znate na što mislim? Pa, mislim da je problematičan sadržaj seksualnog karaktera. Pa da, jer to je ono što bude predmet ucene, prevare i svega ostalog. Ali, mislim, te osobe koje to naprave, koje urade takve snimke, šta njih tera da to urade? Da tu svoju intimu ovekoveče, šta? Da gledaju kad budu imali 70 godina, šta? To, koliko sam ja razumela i našu uvaženu sagovornicu, to završi na internetu kasnije slučajno, ali tako? A vi mene pitate zašto oni to u privatnim, intimnim okolnostima naprave uopšte. To me pitate. I onda se to otme kontroli. Oni to naprave u nekoj intimnoj kombinaciji sa mladićima. Pa evo, da skratimo samu temu. Prva i osnovna stvar, šta je tu problem, to je ona postavka današnjeg savremenog doba i društva koje je u regresiji. Regresija, ona najniža, je pre svega do nivoa nagona. Regresija dovodi, znači najviša psihička funkcija i struktura je inteligencija, razum, svest, volja. A najniže su nagoni. Nagon za životom, za seksom, jelom, spavanjem i druženjem. Ovdje je na udaru nagon za seksom. Veoma često danas se sve organizuje oko tog seksa, pa kaže se i samo da seks prodaje svaku robu. Dakle, veoma često mlade osobe stupaju u takve jezive postupke, pre svega zato što pokušavaju na taj način da zadrže svog partnera, jer veoma se često danas brka seks sa emocijom. Seks nije emocija i kogod vam traži tako nešto jer vas voli, taj vas ne voli. I to je jako bitna poruka da pošaljemo. To je jako bitno. To je važno. Zašto? Zbog prevare, emocionalne prevare, jer na taj način zamenjuju mesta mestima koje se ne mogu zameniti, jer to su dva različita mesta. Seks je seks, a emocija je emocija. I molim vas, to je naredna tema koju posebno moramo otvoriti. Ali nisam mogao da izvijem, morao sam to da vas pitam i jako lepo ste to objasnili. Prevara oko emocije, seks nije emocija. Seks je seks, emocija je emocija. Doktor, kao onaj ko ne može da vodi ljubav bez emocija, je li on graničar onda? Naravno, to je poremećena ličnost, da. Javit ću vam se sutra. Sjedi, Popoviću. Gotovo je. Čekaj, nemoj, mislim, je... Naviko je da izlasim. Ne znam da li demonstrativno napravo. Ne, ja sam mislio gotovo, kraj je. Ili, ne, ali sad, evo, definitivno smo današnju emisiju priveli... Pošto je to bi dignozu rešio, da ovo... Evo, izgleda će i Peđa Savić mjesto mene da završi emisiju. Poštovani gledoci, hvala vam na pažnji. Gledajte nas opet. Današnja emisija je završena.